Dobroveče, ćirilica. Već danima govorimo o utiscima, o potresnom filmu Dara iz Jasenovca, o problemima koje je imala u Holivudu, jer holivudska bajka ne podrazumeva zločine nad Srbima, nego su Srbi novi negativci, ono što su nekad bili nacisti, što su Rusi bili u hladnom ratu, to su u holivudskim filmovima danas Srbi koji stave na leđa atomsku bombu i krenu ulicom da je bace na Ujedinjene nacije. Međutim, ima ljudi koji ne razumeju čemu govorim i mene su pozvali u Sarajevo da kod Senada Hadžifejzovića odgovorim na hajke koje se već godinama vode protiv mene u Sarajevu. Čak su izmislili da sam ja u nekim logorima u Bosni intervjuisao i saslušavao zatvorenike, iako moja noga nije kročila preko Drine tokom ovih nesretnih ratova 90-ih. U Sarajevu sam služio vojsku i nisam hteo da remetim ona svoja sećanja. Nisam osjećao taj rat kao svoj, ali eto, doživeo sam da budem, eto, čovek koji saslušava osuđenike. Je domaćin Naseru Oriću, Atifu Dudakoviću, raznim oficirima, zločincima, osuđenim ili oslobođenim u Hagu, i ja mu na tome zavidim. Ja bih razgovarao sa istim ljudima, kao što sam razgovarao i sa Ramušom Haradinajem, kao što sam razgovarao sa Franjom Tuđmanom ili Alijom Izetbegovićem kad su bili disidenti, kad su bili hapšeni, kad niko nije smeo da im uđe u kuću. Razgovarao sam i sa Pavelićevom ćerkom Marijom u Frankfurtu 1992. godine i njenim mužem Srećkom Pšeničnikom, koji je bio vođa najekstremnije ustaške organizacije. Oni su bili šokirani posle 40-50 godina odsustva iz Zagreba. Rekli su, ovi komunisti što su došli na vlast Tuđmanom više mrze Srbe nego što smo ih mi ustaše mrzeli. Normalno je da novinar razgovara sa interesantnim ljudima i sa ubicom Maksa Luburića i sa najvećim teroristima sveta i sa Ali Agdžom koji je pucao na Papu, i tu nema ništa problematično. Ne znam šta je to problematično Senadu Hadžifejzoviću. Vjerojatno ga je pogodilo to što sam, zahvaljujući istraživanju Tomasa Dajhmana, nemačkog novinara, saznao kako se zapadno javno mnjenje poigrao sa tim nesretnim Fikretom Malićem, koji je ušao u sve televizijske dnevnike kad onako izgladneo godostruka u Omarskoj se obraća svetskoj javnosti, i praktično od tada trebalo je zaboraviti sve nacističke i ustaške zločine, holokaust, jer rodili su se novi nacisti našeg doba, a to su Srbi. Na toj priči Roy Gatman, američki novinar, kao svedok genocida dobio je Pulitzerovu nagradu. Nekom srećom ili nesrećom u tom času bio sam u Rimu, u Stampi Estere, u njihovom pres-centru. Kad sam video te scene na CNN-u, na talijanskim televizijama, ja sam razmišljao da li će početi bombardovanje Srbije, Beograda, da li će se uopšte vratiti u moju zemlju. Ta priča do dana današnjeg ostala je vladajuća i bez obzira šta se dešavalo, iako svedoci tih događaja govore nešto suprotno, Srbi su najveći zlikovci, 1200 godina robije su dobili u Haškom tribunalu. Svaki narod ima pravo da se bori za svoju slobodu, a kad Srbi se bore za sebe, to je udruženi zločinački poduhvat. Ta priča je, Mile, prisutna i u tvojoj porodici. Kad se pojavio 1971. Maspok, tvoj otac je mislio da dolaze ustaše i hteo da skoči kroz prozor, da beži. Pa jeste, moj otac je bio policajac, čovjek koji je preživio rat, ali ja sam počeo da odrastam u jednoj sredini Solunaca, Hercegovaca, zamislite tu kombinaciju Hercegovaca i Ličana, i tu je sve bilo normalno. I pred sam Maspok mi se selimo, on je policajac naravno, selimo se u jedno čisto hrvatsko selo. I ja dolazim prvi dan u školu, Grahovac Dubravka se zapamtio sam je, zove devojčica, pita mene šta si ti? Jo, pojma, nemam, ne znam uopšte šta me pita. Ja se vraćam kući i pitam ja mog oca, čača šta sam ja? Veli, kako šta si? Pa rekao, pitala me je Grahovac Dubravka šta sam ja, i kad sam ja rekao da ne znam šta me pita i da ne znam šta sam, ona se okrenula celom razredu i kaže, vidite kako je fin i dobar, sigurno nije Srbin. Znači, ta djeca su već tad bila odgajana da je nešto loše biti Srbin. I počinje ta gužva, on je policajac pa ga nema, pa jedno veče, ja sam klinac bio, da sam bio 4. ili 3. razred, ja čujem neko viče, ajme zaklame. Ja ustajem iz kreveta i u magnovenju vidim moj otac ide ka otvorenom prozoru na drugom spratu. Ja ga zaustavljam da ne skoči dole bježeći od ustaša i kad je on se sabrao, krene ta priča i tako sam se ja zainteresovao u stvari za ta stradanja. Kasnije sam to i istraživao i na kraju moj otac je mene upoznao sa tim čovjekom koji ga je vodio na klanje. On je vaš komšija iz vašeg sela. I preživeo je i oni su je poznavali kao da se ništa nije desilo. I sjedio sa nama za stolom. I moj otac je hteo da oprosti i da zaboravi, ali nije hteo Pajan Cindrić. Tako se zove taj čovjek. Pajan Cindrić. Naravno, on je poslije njih stvarno obučavao, nije meni ispričao kako se kolje, ali u tom mjestu se osniva stanica ili postaja zbora Narodne garde i zamislite ko je bio u toj jedinici. Šta mislite? Pa njegov sin, naravno. A mi smo htjeli da zaboravimo, da oprostimo, idemo dalje, svi smo mi braća, međutim desilo nam se kao i jugoslovenskom oficiru, jugoslovenskom generalu 41. godine u Slunju, raspad je vojske, izlazi župnik koji je komandant, sad već ustaša, to je 11. april i zaustavlja ga. Kaže, vi ste zarobljeni, župnik Nikšić. To je on napisao u spomenici župe Slunj. Kaže on generalu, vi se predajete, predaje se. Kaže, kome se predaje? Šta je sad? Jer vidi župnika. Pa kaže, ovo je nova Hrvatska država. Pa kaže, čekaj, pa valjda smo mi braća. Ajde, nemo župnika, mi braća. I zarobio ih je i predao. Hoću da kažem to, tako su i u onoj državi vjerovali, ajde, zaboravljamo sve, idemo od početka, gradimo nešto novo. Nismo to osudili i desilo nam se, znači, moj otac je... Kako je 90. dočekao tvoj otac? Zvoni telefon. Moj otac je penzioner u Podravskoj Slatini, ja sam u Kladuši. Radim u Velikoj Kladuši. Zvoni njemu telefon. Pitaju ga... Gdje ti je sin? Kaže mu otac, pa valjda u Kladuši radi. Kaže, ne, on je četnik. E, veli, nosite se lijepo u pizdu materinu, on je četnik. Ispusti slušalicu i naravno tu veče su pucali po stanu gdje on bio, to je montažna kuća, sreća pa su oni ležali tu, pa ih nisu pobili. Onda je došao komšija Blažević, Hrvat. Rekao je, Bosniću, jel vidiš šta se dešava? Otpratio mog oca i majku do Osijeka, našao im je taksi, oni su prešli u Bosnu, tad još nije bio rat, završili su u Iloku, onda je iz Iloka morao da pobjegne i umro je ovdje u Beogradu. Ti si htio da pišeš o genocidu, međutim, to je bila zabranjena tema u to vreme. Pa ja sam se između ostalog i vratio na Kordun da bi to obradio polazeći od tih sjećanja moga oca i ovdje sam upisao postdiplomske na političkim naukama, novija politička istorija kod profesorke Ljubinke Bogetić i počeo sam da istražujem. Znači ja sam od 1984. razgovarao sa masu logoraša koji su preživjeli, koji su se bojali o tom da pričaju, koji su se stidjeli da o tom pričaju. Znate kad krene njihova priča? Kako priča kreće? Pa znate, pa bila je partija, pa mi smo se sakrivali. Ja kažem, čekaj. Jeste vi bili u logoru? Pa jesam, pa šta se dešavalo? Pa nemoj, sinko, ne bi ja o tome, znaš, nemoj, sinko, prošao je rat da bi sreo čovjeka koji je danas živ, koji je, kako je bilo odvajanje djece. Znači, nije baš uvijek bilo isto. Njega i majku su doveli nakon ofanzive na Petrovu goru. Doveli su ju u Gradišku. Odvajanje je bilo ovakvo. Malj, majka ne da djecu. Malj, jedno dijete, drugo dijete, treće dijete. Znači, dva njegova brata i sestra. Malj dobija i on. I on se budi u Savi, u moru dječjih leševa. Nisu ga ubili, nije bio dovoljno jak udarac. Vade ga, on prolazi onu Golgotu domove. I 95. Kordun u okruženju ponovo, doduše ovaj put je samo prošao, imao je sreće, prošao je prikolicom pored Save i Jasenovca, samo je vidio onaj cvijet. I nadam se da konačno skupljam snagu, jer sam to prekidao mnogo puta, da tu stravu, taj zločin genocida, malo uslovno da kažem suzim, da bude malo ličniji i prepoznatljiviji. Ja sam to suzio na Kordun. I to se zove ustaški genocid nad Srbima Korduna. I tu imam 30 i nešto hiljada imena i prezimena stradalih ljudi sa mjestom i načinom stradanja. Naravno, posebno obrađujem kordunaše koji su stradali u logoru i preživjele kordunaše, ali obuhvatam sva mjesta, jer u priči u kojoj je ključan Jasenovac, od Jasenovca je stariji genocid, a genocid obuhvata i druge logore i obuhvata stravična stradanja ljudi po kućama. Znači, ja sam na Kordunu, dodatak ovim 57 načina, na Kordunu ih ima još toliko. Znate, danas u Vojnom muzeju, a to treba djeca da vide, zašto da ne? Ne znam da li je izložena. Postoji pekva sa Korduna na kojoj su, ispod, znate, onaj sač pekla, ispod koje su pekli dijete. Postoji danas u Vojnom muzeju. Nije fantaziranje, nije izmišljanje. To je strava. Pričao sam o ovom čovjeku. Postoji ime i prezime žene. Zamislite kakvi su to monstrumi, šta je to? Kad su joj rasporili stomak, izvadili dijete i zašili živu mačku. I vrhunac bolesti, patologije ili čak nekog sektaštva. Vidite, a to niko nije čuo. To treba svako dijete da zna. To se zove mašvinsko ili dječje kolo. Ali to je stravičan zločin koji je rađen smišljeno. Znači, nije bilo u trenutku ono zakolješ, ne. Oni su poklali djecu, bebe. I skinuli su ih gole. I napravili su kolo. Dole su devojčice raširenih nogica. Gore su dečaci. Ali nema krvi, znači, borac koji je to vidio, nema krvi, znači, oni su to napravili negdje smišljeno. To nije za 9. krug pakla, to je za 10. I sad čutiš o tome i kad ti kažeš onoga šta ti sad budiš, koja osveta, o čemu se priča. Ovdje se priča o istini, o stradanju tih ljudi. U vreme komunizma ovo što ti pričaš je bilo širenje... I pa mene su privodili zbog ovog rada. Verske, nacionalne, rasne mržnje. Mene su privodili iz DB-a, iz Bihaća, kaže, šta ti brojiš mrtve Srbe? Ja gledam, koji su ti normalni, koji mrtve Srbe? Rekao, alo, to je naučni rad. Ja, veli, ne možeš ti, ti si sad došao da brojiš mrtve Srbe. Ako nisam ja kriv, ja bih volio da nema nijednog... Ali kad je bilo otkrivanje spomenika u Jasenovcu, kameni cvet Bogdana Bogdanovića, došlo je do svađe srpske i hrvatske delegacije. Najmoćniji čovjek Hrvatske, Stevo Kračić, je srpskom narodnom heroju Raji Nedeljković rekao, malo smo vas ovde pobili. Čak za vreme rata Vladimir Bakarić, vođa partizana u Hrvatskoj, je svom zameniku Srbinu Dušanu Brkiću govorio, Hrvati su najbolji vojnici na svetu. Duško Brkić je pitao, kako, pa mi smo partizani šaka jad. Bakarić je nasmejao, nisam mislio na partizane, mislio sam na ustaše, na Crnu legiju, na Francetića i Bobana. doživljavali su ustaše kao svoje prethodnike. I Maks Luburić, koji je iz Drobnjaka, koji je poreklom Crnogorac, Srbin, slučajno je u bekstvu Švajcarskoj naleteo na jednu grupu srpskih intelektualaca, profesora univerziteta, koji su se povlačili iz nemačkih logora. I seo je da večera s njima. Bio je šokiran. Šta su oni govorili? On je rekao, 1 milion smo vas pobili, a vi i dalje tvrdite da smo braća. Kako ovakve priče odjekuju u Hrvatskoj? Čak i tebi koji govoriš različito od zvanične hrvatske historiografije, često napadaju preteti ubistvom, ali prvi put si sad doživeo da ti neko čestita na ulici, ali da je vas niko ne vidi. Da, interesantno kad čitam reakcije na internetu, one su uvijek negativne, međutim uživo mi ljudi prilaze. Hrvatsko društvo je podijeljeno i s jedne strane imamo i dalje te jake klerofašističke tendencije koje najčešće dolaze iz okrilja katoličke crkve, raznih desnih krugova. Međutim, postoji u Hrvatskoj jedna duga tradicija antifašističke borbe. Ono što oni tamo ne vole da se spomene je to da je recimo Jasenovac možda i najveće stratište ili jedno od najvećih stratišta Hrvata. Jer mi imamo tamo preko 4000 imena Hrvata. Imamo preko 100 članova HSS-a koji su tamo ubijeni. Hrvatski antifašisti. Seljani Jasenovca koji su bili Hrvati su često puta ubijani od strane ustaša kad bi se žalili, kad bi se bunili. Imate sela u Hrvatskom Zagorju koja su cijela istrebljena. Recimo, već je par dana pred kraj rata, pred par Berlina, vi imate u Lepoglavi 956 maturanata, uglavnom Hrvata, maturanata učenika je ubijeno od strane ustaša, tada je najvjerovatniji ubijeni Orković radi onog puča. O tome se nikad ne govori. Nikad katolička crkva ne služi liturgije za te ljude. Znači, to se skriva, a procjenjuje se da je preko 10.000 Hrvata ubijeno od strane ustaša. Imate situaciju 1942. godine, kad su 3 dana ubijeni samo domobrani u Jasenovcu. Inače, u Jasenovcu bilo dosta domobrana koji su iz raznih razloga tamo završavali optužbe za suradnju sa partizanima ili četnicima i tako dalje. Znači, vi imate i tu stranu priče. Mi ne znam uopće koliko je Roma tamo pobijeno. Mi nemamo pojma jer ih niko nije brojao. Vi kad čitate te dokumente, ustaše kažu šaljemo vagone Roma, čak ih se ni ne broji. I najstrašnije od svega što su te likvidacije Roma izvodili Romi koji su tamo bili zatvoreni, onda bi oni s vremenom likvidirali te Rome i stavili novu grupu. I kad dođete u Hrvatskoj nemate nigdje autentičnih Roma, osim u Međimurju. Svi drugi su došli za vrijeme druge Jugoslavije. A zašto u Međimurju? Bilo je okupirano od strane Mađarske. Znači, svi kompletno hrvatski Romi su istrebljeni u Jasenovcu i drugim logorima. Imate primjer kod Vinkovaca gdje je cijelo selo koje je bilo miješano hrvatsko romstvo, svi Romi su ubijeni. Imate priču... A Gorane, kad čuju priče o Jasenovcu, kad vide filmove poput Dara iz Jasenovca, čak i kad vide onu scenu ustašku i zločina u onom autobusu iz filma Okupacija od 26 slika, oni to doživljavaju kao nacionalno izdaju i napad na Hrvatsku. Tako je. I kao veliko srpsku propagandu. Iako mi imamo izjave, na kraju krajeva najbolje knjige u Jasenovcu su napisali Hrvati. Imate od Đure Vilovića Krvavu crkvu, vrlo malo poznata knjiga. Nikola Nikolić, lekar, mladobosanac, je napisao knjigu odmah posle rata Jasenovac, a on će doživjeti sudbinu da ga zatvore i pošalju i na Goli otok. On je i lekar i osuđenik bio i u Jasenovcu i na Golom otoku. I on je bio tamo odmah poslije rata sa svojim sinom i vršio istraživanja. Našao je preko 250 masovnih grobnica. Na onih 100 i nešto koliko ih je našla išla jedna okružna komisija. Odmah nakon rata išla je druga zemaljska. Na čelu zemaljske komisije su bili Hrvati. I ta zemaljska komisija na čelu koje su bili Hrvati kaže, ona navodi te brojke od nekoliko stotina tisuća. Vi imate Rendovića koji isto to kaže, 500, 600, 700 tisuća. Razni njemački obavištajci. Imate Pršića, recimo Juru, koji je bio župnik u Jasenovcu, koji već 42. godine Stepinca upozorava da je tu ubijeno najmanje 30.000 ljudi. Znači, on je znao od strane svog katoličkog svećenika da je to najmanje toliko ubijeno koje on koji nije ulazio tamo, nego po nekakvoj svojoj procjeni misle da ne može manje. Imate izjave evo i Josipa Broza, ako hoćete, iz 61. godine u Užicu, kada on kaže da su Ustaše pobile nekoliko stotina tisuća Srba. Znači, mi možemo naći brojne izjave, brojne dokumente, brojne analize. Evo, Slovenac Pogačnik, isto tako, na temelju sondaških buženja sa doktorom Živanovićem kada je bio, svi navode te brojke. Današnja hrvatska mainstream historiografija priznaje negdje preko 200.000 svih logora, svih stratišta, ali to su isto monstruozne brojke. Pa ajde ne krenemo od tih 240.000, recimo koliko oni priznaju, pa to je strašno. I sad, problem je što hrvatsko društvo nije s tim suočeno. 30 godina odrasle su nove generacije koje to ne znaju, koji gledaju filmove poput onog Jakova Sedlara, koji je potpuni falsifikat, koji je tužan radi tog filma. Pušta im se to u školama, na satovima vjeronauka. Imate čitavu ekipu revizionista koju podržava država, koji dobivaju od ministarstva novac, koji su registrirani kao udruga. Evo, oni su našli Vukića, kome je porodica stradala u Jasenovcu, i oni su odredili da on piše revizionističku knjigu u kojoj se Jasenovac tumači kao radni logor, gdje su bile pozorišne predstave, bio bazen, dolazio Maks Luburić, pričao viceve sa osuđenicima i morao da reaguje najznačajniji hrvatski istoričar Ivo Goštanj, koji je napisao kapitalnu knjigu o Jasenovcu, i da kaže da je monstruoznost Jasenovca u tome što jeste Maks Luburić pričao viceve, a onda je tokom noći pobio sve te ljude koji su bili s njim. Šta je bilo? Je preživao neki glumac iz tog pozorišta? Niti jedan. Znači, oni koji su tamo igrali te predstave, niko nije preživio. Istina je da su logoraši igrali utakmice protiv čuvara. Nijedan od tih nogometaša nije preživio. Najstrašnija je stvar što su ti ljudi pričali na istom jeziku, što je to narod istog ili sličnog porijekla, a ubijali su se. Vi imate tamo razne ubice u Jasenovcu koji su na najmonstruoznije načine ubijali svoje dojučerašnje susjede. I onda kad uzmete recimo tog Vukića, Razuma i druge autore koji pišu tu literaturu gdje negiraju zločine. Šta oni rade? Oni selektivno citiraju recimo izjavu jednog autora koji kaže taj dan nije bilo ubijanja, a oni kažu vidite, samo izbace taj dan i kažu nije bilo ubijanja. Ili recimo oni nekad falsificiraju besramno. Znači, oni uzimaju izvještaj sa saslušanja Lorkovića iz 46. pred partizanima, kada je Lorković već godinu dana bio mrtav. Vi kad uđete u te njihove knjige, u te njihove radove, tu ne ostane ništa. Recimo, Radanović, jedan vrlo kvalitetan povjesničar iz Hrvatske, srpsko porijeklo, inače je uzeo pa izanalizirao čitav Vukićev rad. Vi vidite, on se tamo poziva na 780 kutija dokumenta koje je navodno proučio, a u knjizi citira, i to Radanović lijepo pokaže, svega nekih 30 kutija. Ništa novo nije donio. Citira selektivno. Najmonstruoznija stvar kod njega je što on snima nekakvu djecu i navodi nekakvu djecu, djeca koja su navodno bili logoraši, a sve danas su to stari ljudi. I kaže, vidite, oni kažu nije bilo ubijanja, nije bilo klanja. A ko su to? To su šegrti, rođaci Ustaša. To nisu srpska djeca tamo zarobljena, nego su rođaci ustaških čuvara. Često dolaze u Jasenovac na izučavanje nekakvog zanata. Imate izvještaje kad su oni tukli, maltretirali i ubijali, to su bila djeca od 12-13 godina, logoraše. Imate izvještaj jednog preživjelog koji je igrom slučaja preživio jer je poslan na rad u Njemačkoj, kako su ga ta djeca tukla, ti šegrti, i kako su toliko bili mali, bili su niži od njega, da su skakali da ga udari, kako je jedva preživio to njihovo mučenje. Znači, to je jedna takva monstruoznost. Ja mogu shvatiti da neko može imati drugčije stavove, pa neko smatra da je Hrvatska država bila legitimna, pa ne znam, ali kad neko pravda zločine nad djecom, nad civilima, pa čak i da su te brojke koje je rekao Tuđman, pa to je strašno, to su stotine ovčara, a čitava Hrvatska se klanja ovčari, čitava Bosna i Hercegovina, međunarodna zajednica se klanja Srebrenici, a to je 10 ili 100 puta više nego tamo. Mi imamo 20 i nešto tisuća imena djece tamo. Ja ne mogu shvatiti da postoje danas ljudi koji mogu to negirati i da im Hrvatska država daje često puta, ne baš uvijek, ali im nekako završu oni na Hrvatskoj televiziji i u drugim medijima. Imate jednu katoličku televiziju, zove se Laudato, koja svima njima daje prostor gdje se kaže da je to srbijanski pamflet Dara iz Jasenovca, a imate najveće eksperte koji nisu praktično našli nijednu grešku u tom filmu. Možda to što su Časne sestre tu, a ne u Jastrebarskom, međutim to nije greška, to je umjetnička sloboda. To je napravljeno zato što se u jednom takvom filmu ne može prikazati ni djelić te monstruoznosti. I kad čovjek proučava to, meni se smuči život, ja nemam volje onda da ništa nakon toga radim, kad vidim kakve su strašne scene bile, ne samo u Jasenovcu, nego i u 2 dječja logora, gdje su djeca umirala od gladi, na koje najmonstruoznije načine su ti ljudi ubijani, a ne smijemo zaboraviti da ti ljudi nisu ustali protiv te države. 1939. godine na izborima hrvatski Srbi dominantno glasaju za Mačeka. Kao što 1990. preko 80% hrvatskih Srba glasa za Račana. Znači, oba puta hrvatski Srbi iskazuju lojalnost. Vi dobro znate da je Svetozar Pribičević bio najveća opozicija Beogradu i kralju Aleksandru, znači vođa hrvatskih Srba. I moja osnovna teza, koju mogu braniti brojnim argumentima i dokazima, je da hrvatski Srbi ni na koji način nisu zaslužili odmazdu jer je nisu izazivali, jer su bili narod koji je bio lojalan. Na kraju krajeva, 1941. hrvatski Srbi su masovno izabrali borbu sa ono malo Hrvata koji su bili prve dvije godine u partizanima i nisu odlazili u četničke formacije, nego su odlazili u partizanske koje je vodio Marko Orešković i drugi. Ali mi imamo situaciju da u Hrvatskoj još od 60. godina, poslije onog popisa 61. godine, negiraju broj žrtava u Jasenovcu. Tuđman mi je rekao da je od Bakarića dobio partijski zadatak kao direktor Instituta za radnički pokret i on je zadužio svog saradnika Brunu Bušića, koji će kasnije biti ubijen, da napiše na osnovu tog popisa da je u Jasenovcu ubijeno 60.000 zatvorenika, a kad je preuzimao vlast u Zagrebu, on se odvojio od neke grupe saradnika i rekao mi je, sad znam tačno koliko je ubijeno u Jasenovcu. 2402. Ja nisam mogao da verujem. Televizije snimaju, on preuzima vlast. On je i praktično došao na vlast jer je za razliku od drugih kandidata srušio tu crnu legendu o Jasenovcu. Kad sam mu rekao da te brojke 700.000, 500.000 nije izmislila nikakva srpska propaganda. To stoji u izveštajima i generala Forstenaua, Egona Kašeja, nemačkog ambasadora, papskog nuncija, talijanskog ambasadora. Oni govore o stravičnim zločinima. Nisu oni voleli Srbe, nego su smatrali da ako ustaše budu nastavile sa takvim terorom, Srbi će otići u partizane, neće biti stabilno, doći u opasnost pruga na liniji Beograd-Zagreb. Zato su oni sprečavali ta ustaška klanja. Tako je. Pa imamo pobunu o kojoj se malo znalo gotovo ništa 1941. godine talijanske vojske. Znači, dolaze izvještaji u Italiju da su talijanski vojnici pred pobunom jer oni nisu mogli podnijeti ta zvjerstva u Jadovnu, u svim tim jamama oko Jadovna, na Pagu i oni su to spriječili. Čak su talijanski vojnici u kamione stavljali Srbe da ih ne bi uhvatio ustaše i pobio. Tako je, tako je. I ovo što vi kažete, znači, o tome su najviše i najbolje radove napisali upravo Hrvati. Recimo, Miletićeva fenomenalna Trotomna knjiga gdje je detaljno to opisao. Kao što sam već spomenuo, Đuro Vilović, Krvava crkva, jedna potpuno nepoznata knjiga. Kad su Dedijer i Anton Miletić objavili knjigu na nemačkom o Jasenovcu, ta štamparija koja je to štampala, a u Minhenu dignuta je u vazduh. Gde god je izašla neka istina, emigranti su pokušavali da to unište. Tako je, pa to i danas tako. Zato imate takve ogorčene napade na Daru iz Jasenovca iz Hrvatske. Kažu, film je propaganda, a mnogi ga nisu tada još bili ni pogledali. Pa koji film ratni nije propaganda? Svaki ratni film ima iza sebe neku ideju. Ipak je to, kao što sam rekao, umjetnička sloboda. Znači, Jasenovac je nešto što trajno opterećuje hrvatsko-srpske odnose i dok hrvatsko društvo se suoči s tim zločinom, ne možemo napred. Jednostavno je to nemoguće. Ja vjerujem, kad bi ljudi imali uvid u dokumentaciju, kad bi to istražili, zauzeli bi isti stav kao i ja. Međutim, problem je u tome što vi imate tamo da država stoji iza revizionizma. Vi imate u hrvatskoj Wikipediji nešto što je nečuveno, da je hrvatska Wikipedija revizionistička, klerofašistička, a svugdje drugdje u svijetu Wikipedija nije takva. Čak se jedan dio moderatora se hrvatske Wikipedije odvojio. Vi imate u Hrvatskoj jednu emisiju koja ide svaki dan, TV kalendar, koji vam počinje kao da je rat, koji prikazuje kako je Jure Francetić, ne znam, sa čuturicom zahvatio vodu iz Drine, znači koji ga prikazuje onako u pozitivnom svijetu. I kad znate da mladi ljudi na tome odrastaju, ništa ne možemo očekivati dobro u hrvatsko-srpskim odnosima dok god se to nastavi. I zato je dobro da se barem u srpskom društvu priča o tome. Znači, oni kažu zašto Srbi pričaju o zločinima nad Srbima. Pa Srbi su prvi koji 90-ih nisu snimali ratne filmove kao što je recimo snimala Hrvatska, nego su snimali filmove koji su bili kritični prema ratu. Vukovar jedna priča, Lepa se lepo gore i drugi. A u Hrvatskoj je snimljeno na desetine takvih igranih filmova i na stotine dokumentaraca i nijedna riječ nije na tome napisana. Pa da li je Hrvatska država nedavno dala novac da se snima film o Gotovini, tako dalje. Vi ste rekli koliko je, recimo, u Hagu, koliko su Srbi dobili godine robije. Vi znate da je u Hagu nikad nijedan Hrvat nije odgovarao za zločine nad Srbima. Znači, kako taj sud može biti objektivan ako su Hrvati odgovarali samo na zločine nad muslimanima u Bosni? Ali negdje u zadnjem ratu je ubijeno i preko 2500 Srba u raznim zločinima. Za Oluju niko nije odgovarao. Gotovina, Markač i Čermak su pušteni i mi smo često se čudili zašto su oni oslobođeni. Zapravo, oni su bili deo te NATO pešadije. Oni su bili sa onima koji će na kraju 99. bombardovati Srbiju. A mi smo bili protiv te priče. I zato su oslobođeni i Haradina, i Naser Orić, i Gotovina. Srbi 90-ih nisu shvatili da ne ratuju sa Hrvatima, nego da ratuju sa međunarodnom zajednicom. Upravo je to bila suština, odnosno to je možda krivo da kažemo sa zapadnim dijelom te međunarodne zajednice. Imate fenomenalnu knjigu Njemačke, njezini Hrvati, kako je BND surađivo s ustaškom emigracijom. Mi imamo Matu Meštrovića koji je vodio tada ustašku emigraciju 80. godina kad dobija medalju Otoka Ellis za zasluge Amerikancima. Znači, Zapad stoji iza toga. Doduše, bilo je nekakvih različitih glasova unutar američke administracije, a osjetite se onog transkripta i onog snimka Špegelja, kada on kaže imamo podršku Amerike do neke mjere, znači već 90. godine, pogotovo s promjenom one Buševe administracije, starog Buša, Amerika je stala na stranu Hrvatske. Njemačka imala svoje... Nije bio. Bio sam slučajno u Njujorku. Ujutru svakoj zemlji sveta ustajem rano. Idem da kupim novin. Kupio sam New York Times i na naslovnoj strani afera Špegelj. Ilegalno naoružavanje Hrvata. I New York Times kaže mi očekujemo da će Jugoslovenska narodna armija da pohapsi Špegelja, Tuđmana, sve umešane u tu priču. Nismo to iskoristili. Kao što nismo iskoristili ni dobru volju Zapada kad nam je u predvečeri rata, u vreme bujanja nacionalističkih strasti, izručio Andriju Artukovića, Dinka Šakića, upravnika logora. Na šta su ličila ta suđenja? Andrija Artuković je optužen za nekoliko ubistava. Ne za genocid ili za zločine. Nikakve zločine. Mi nismo ni umeli Dinku Šakiću i njegovoj supruzi, koja je bila sestra Maksa Luburića, da su... Polusestra mu je bila. Pa znate kako, Šakić je došao malo kasnije, on je došao za vrijeme Tuđmanove vlasti da se pokaže kako Tuđmana vlast ima nekakav odmak od NDH i zato mu je bilo to suđenje. Međutim, sva ta suđenja su bila tragikomična. Taj ostarili Artuković tamo koji kaže da je on kriv kao što je Isus Krist kriv. Šta je problem? Znači, u hrvatskom društvu ne postoje dovoljno jake snage koje bi suočile hrvatsko društvo sa tim zločinima. Svaki put kad se snimi takav film, kad se o tome progovori, oni kažu velikosrpska propaganda. Vi se sjetite od 45. do 90. Jasenovac se spominjao kako. Tu su stradale naše narodi i narodnosti od strane domaćih izdajnika. Znači, tako je to bilo zamagljeno. Taj jedan narativ da su Srbi uvijek krivi je nešto što opstaje već 30 godina, što iz jednog razloga odgovara Zapadu, iz drugog odgovara ovdje na Balkanu, drugim centrima moći, te nacionalističke elite u Hrvatskoj. One ne mogu pokazati nijedan privredni uspjeh, nijedan kulturni, civilizacijski uspjeh i onda im je najlakše da nađu neprijatelja, da razbijaju ćirilične table, da optužu uvijek Srbe za sve. I 30 godina nakon rata oni i dalje u hrvatskom društvu imaju kolektivnu histeriju kad se pojavi ovakav jedan film. I ja ne vidim kako mi možemo napred, dok hrvatsko društvo se tim ne suoči s tim. Ja vidim neke... Evo, srpsko pitanje u Hrvatskoj je rešeno. Srbi su proterani. Ali i dalje ne mogu da se dobiju izbori bez mržnje prema Srbiji. Tako je. Pa sjetite se šta je Milanović napravio. On je namjerno pustio onaj snimak gdje on kaže Srbi su šaka jada da kupi tu naklonost te neke desnice. To je strašno da mi imamo recimo u Vukovaru, gdje je ostao, jer Srba je danas u Hrvatskoj možda 3%. U Vukovaru je danas preko 30% Srba. I tamo dolazi na vlast Ivan Penava, koji je tada bio u HDZ-u, sa antisrpskom retorikom. Znači, on umjesto tim ljudima ponudi radna mjesta Jer Vukovar je nekad imao više, kao i Petrinja recimo, imao je više zaposlenih no što danas ima stanovnika. Da im ponudi nekakav suživot. On od Vukovara, kao što kaže dr. Puhovski, pravi groblje. Znači, tamo postoje škole gdje su Srbi i Hrvati segregirani, svako toliko se dešavaju napadi na Srbe. I to je jedna strašna stvarnost u kojoj tamo Srbi žive. Evo, Tuđmanova Hrvatska nastala je na osnovu nacionalnog pomirenja koje je zagovarao u Španiji Maks Luburić. On je govorio, nije važno da li je neko bio u partizanskoj brigadi ili ustaškoj bojni, i praktično to je ta ideja koja je stvorila nezavisnu Hrvatsku. Mada su čak ustaše u Skandinaviji zagovaralo je skandinavizaciju ovih prostora, to bude bez rata, kao što su Šveđani, Norvežani, Danci, Finci. Iako su ratovali vekovima, dozvali se pameti i stvorili zemlje blagostanja. Tako je, pa za mene je isto to najbolje rješenje. Znači, ono što je stara doktrina bila balkanskim narodima, međutim, to je malo iluzorno vjerovati u takvu ideju, dok god postoje centri ne samo sa zapadne, nego generalno u međunarodnoj zajednici koji ovdje imaju neke svoje ciljeve. Tuđman je tu ideju preuzeo od Luburića, on je najvjerovatnije kao uzor imao Franka, i to jedno monstruozno miješanje kostiju. Mislite vi da on je tražio da se kosti u pobijenih ustaša dovezu u Jasenovac i da se izmiješaju. To je bila Tuđmanova ideja. I on je dobio izbore na toj pomirbi ustaške emigracije i hrvatskog partijskog rukovodstva, mada među čelnim ljudima Tuđmanovim bilo je vrlo malo ustaša, po neki, a ne na važnim pozicijama. Čak je i Tuđman i Milka Planić su učestvovali u tim partizanskim jedinicama koje su na Zidanom mostu i u Blajburgu streljale te zarobljene ustaše. Meni je Ranko Zec, koji je bio šef naše spoljne obavještajne službe u Ministarstvu spoljnih poslova, kao čovjek koji je saslušavao i Mileta Budaka i zarobljene ustaške generale, on ih je postrojio i onda je Mile Budak rekao: ima pravo maršal Tito, jedino rješenje za ove naše jadne narode je bratstvo i jedinstvo. Ovo što smo mi probali pokazalo se kao neuspjeh. Tako je, pa ja... To je rekao pre nego što je streljao. Da, pa moguće da se on pred tu smrt dozvu pameti, ali meni se najviše sviđa ideja jedne možda monetarne carinske unije, jedan slobodan protok roba, novca, kapitala, ideja, ljudi. Jer mi smo ovdje osuđeni jedni na drugi, znači ne možemo pobjeći ovdje gdje jesmo. I u tom kontekstu mi se sviđa recimo gest koji je Srbija napravila kad srpsko rukovodstvo, ne znam, Vučić, koji se bio odlazi u Srebrenicu. Znači, mi smo imali sa srpske strane puno češće... Evo, od svakog srpskog lidera, predsjednika vlade, predsjednika države, traženo je da se izvinjava i Hrvatskoj, i Bošnjacima, da ode u Srebrenicu, da klekne. I Vučić je otišao i umalo nije linčovan tamo. Jedva je živu glavu sačuvao, a onda... Kao znak dobre volje pozvao je i Bakira Izetbegovića i Čovića i proveo ih kroz Knez Mihajlovu i dobili su aplauze, a onda je Bakir Izetbegović rekao da je on poreklom Beograđanin. Tako je, i to je istina, znači oni su bili vrlo bogata beogradska porodica i on to zna, ali tu vidite odnos recimo hrvatskog društva ili bošnjačkog društva prema Srbima, a ovdje vidite odnos srpskog društva prema bošnjacima i Hrvatima. Znači, najnormalnija je stvar da se lider Hrvata i lider Bošnjaka prošetaju Beogradom, da dobiju aplauz, jer srpsko društvo to koji tokom ratova 90-ih... Znamo na Jelačića placu ili ispred vlade i sabora kad su jurili Vučića i dobacivali mu i napadali. Tako je, tako je. Znači, s druge strane, ne postoji tolika dobra volja kao što postoji ovdje. I ono što je moje duboko uvjerenje na temelju godina i godina proučavanja hrvatsko-srpskih odnosa, ovih složenih odnosa tu na Balkanu, ja nikad nisam rekao da su Hrvati bolji ljudi nego Srbi ili da su Srbi bolji ljudi nego Hrvati. Teško je generalizirati. Ali duboko sam uvjeren da su za hrvatsko-srpske sukobe odgovorni i Hrvati, jer te tenzije po pravilu dolaze iz Hrvatske. Ne uvijek, ali najčešće one dolaze iz Hrvatske. Najčešće provokacije dolaze iz Hrvatske. Pa imate vi u Beogradu reakciju na Quo Vadis Aida? Nemate. Ili imate... Prikazan je u Beogradu film. Tako je, ali imate, znači, da srpski kritičari masovno pišu, da se rade emisije o tom filmu, nema. Iako tamo ima čak i srpski glumaca koji glume. S druge strane, nijedan hrvatski glumac nije smio glumiti u Dari iz Jasenovca, nijedan se nije usudio i hrvatsko društvo po novinama, čak i oni neki liberalni intelektualci poput Pavičića su oštro napali film Dara iz Jasenovca. Jedino je bio iznimka Hrvoje Klasić koji je napisao jedan jako korektan tekst gdje je on rekao taj film ni po čemu nije srpski nacionalizam. Osim ako je svaki čovjek koji pošteno pristupa Jasenovcu i istražuje ga srpski nacionalista, onda je. Znači, Klasić je tu dao jedan stvarno dobar intervju, preporučujem bi svima da ga pročitaju, ali svi ostali, čak i liberalni, su dočekali taj film na nož, jer, kažem vam, hrvatsko društvo još uvijek nije spremno da se suoči sa tim zločinom. I dok god ne bude, mi ne možemo napred. Jelena, mnogi smatraju da si ti Dara iz Jasenovca. Bilo je mnogih Dara, ti si jedna od Dara srpske dece koja je završila u Jasenovcu. Kako je izgledala tvoja priča? Pa moja priča, kao i svih koji su doživjeli te strahote kao deca u Jasenovcu, sve smo mi Dare iz Jasenovca. Svaka je ponešto ima od toga. Ja sam imala brata od 1,5 dana koji je bio sa mnom. Imala sam brata od 9 godina i od 4 godine koji je zaklan u Jasenovcu. A ovaj brat je došao iz logora sa mnom do Zagreba i u Zagrebu mu se gubi svaki trag. Imao je na slepočici crveni belek. Tako da, hvala gospodinu Antonijeviću što je napisao takvi film i što je 75 godina sam čekala da bude izložba u Ujedinjenim nacijama. Evo, to je knjiga profesora Gideona Grajfa koji je napisao Jasenovac, Auschwitz, Balkan. Da, i zahvalna sam i njemu i naš Ministarstvo spoljnih poslova, Ivici Dačić, naravno, i ovome predsjedniku države, kao i Ljiljani Nikšić, koji su stvarno uradili ono što do sada, 75 godina, svi smo ovako pričali kao sad. Čak i u Beogradu su izbjegavane te izložbe, ali svi su bili šokirani kad se izložba ustaških zločinova Jasenovcu pojavila u Ujedinjenim nacijama, ali mogu vam reći da ne znaju ljudi. Bio mi kod mene jedan novinar iz studija iz prve televizije i pitala sam ga da li on zna da je bila izložba u Jasenovcu, on dečko ne zna. Znači, mnogi ne znaju o Jasenovcu, ne znaju o izložbi, da mi malo pričamo, jer ja sam čak išla i po školama i pričala strahote što sam preživjela u Jasenovcu. Kad si počela da pričaš o Jasenovcu? Ja sam počela u Jasenovcu da pričam kad sam bila u Skupštini prvi put, da sam pozvana da idem na izložbu u Jasenovcu. Ova izložba je bila prvo u Skupštini Srbije? Pa bila je prvo u Skupštini, pa posle u Ujedinjenim nacijama, tamo je bio Ivica Dačić. Tako da smo, pazite, mi sad jako puno pričamo, ali ne znam da li ćemo sve ostvariti ono što pričamo. Mislim da bi trebali malo više da radimo, manje da pričamo. Jedno vreme ti si i od sebe krila ta sećanja. Pokušala si da zaboraviš. Ja sam krila, zato meni je sad teško, pravo da vam kažem. Mnogo mi je teško. Evo, kad slušam ovoga gospodina, ja ne mogu da shvatim da je to sve tako bilo i njegova je priča teška i moja i svakog drugog ko je preživeo. A mi ćemo otići, naravno koji svi jednako se rađamo, jednako umiremo, a ostaće samo priče o nama i ništa više. To je tužno. Poslije rata, kakva je izgledala atmosfera? O Jasenovcu se malo govorilo, iako je izašlo nekoliko knjiga. Pa posle rata kad smo se mi vratili, u stvari ja sam oslobođena 45. godine, bile su leševi na obali Save i Hrvati su isto tako preživjeli kao i mi, naši seljaci. Na obali Save je bilo u Blaci isto leševi, u mom bunaru da sam ja rođena isto tako. Nismo imali ni kuću, niko nas nije pogledao, niko nam ništa nije pružio. Moja majka je brinula o nama dvoma, o meni i mom bratu, jer moj otac je ubijen maljem u Staroj Gradištu, a prethodno je kopao sam sebi raku. Ona je imala tada 35 godina, imala je 4 razreda osnovne škole, nije mogla ni da se zaposli, radila je teške fizičke poslove i kad smo došli u Srbiju, u Nikince, isto tako je nastavila da se bori sa nama. Tako da, kako da vam kažem, evo, pročitat ću ovo što sam napisala, jer ovo, živjela sam u vremenu i sistemu čija je ideologija forsirala zaborav. A ako o tebi ne misli tvoja država i ne bori se za prava svojih građana koji joj plaćaju porez, zašto bi tamo neko strana država pri tome do jučerašnje agresori vodila računa da plati za ono što je uradila? Naša država Srbija trebala da stane u zaštitu interesa prava žrtava rata, pa i nas, dece logoraša. A o nama, deci logoraša, niko ne brine. Mi se samo pojavljujemo u Jasenovcu kad idemo da odnesemo, pomolimo se tamo, idemo u Jajnice, idemo na sajmište, nemamo svoje kancelarije, nemamo fonda da bi nešto još ispričali ovom naraštaju koji je posle nas, zato što ne brine niko o nama. Niko o nama. Nas ima oko 300 koji bi mogli dosta da doprinesemo, a sad, posle Dare iz Jasenovca, sad se uveliko na svim... A svi ti govore, ti si Dara iz Jasenovca. Ti si dala svoju životnu priču i ona je bila jedan od materijala na osnovu koga je napisana. Ja da vam kažem nešto, Izbariću, ja sam bila 4 puta kod vas na televiziji, neovisno o Dari, 2 puta sada, 2 puta pre toga. Ako vi zaključujete da sam ja Dara po mojoj priči i po scenariju Antonijevića, ja se slažem sa vama. A po čemu se tvoja priča o Darine razlikovala? Pa ne znam o čemu. Vi donesete zaključak. Vi mene slušate, gledali ste televiziju. Znate, drugo je to... Ja recimo da vi igrate negdje, ja bih rekla to i to manje. Kad si ti pojavila kod mene na televiziji, odmah su budući producenti ovog filma došli i tražili da te upoznaju. Ja sam te pozvao i sutradan u emisiju i onda sam te upoznao s njima. Da, moja priča je teška, ne možem, ja bih voljela da se svi ovi prisutni izjasne sve ono što imaju. Ovo je moje malo važno, s obzirom da su ljudi čuli o meni mnogo, sad da ne proširim stradanja moja koja sam doživjela. Čak sam kod Nemaca bila i mitralje su stavili pred mene i moju porodicu i trebala sam da budem streljana. Evo, ovako smo išli ovo peške. Videla sam jednu židovkinju koja je bila streljana ispred Stare Gradiške, izvadili je iz punđe zlato i istog trenutka je ubijena iz pištolja. U logoru je bilo strašno. Nismo imali slamu kao što je ovdje. Mi smo na goloj zemlji spavali. Ali moje golgote su stalno iste. Kako da vam kažem, od kako sam izašla u aprilu mesecu iz moje kuće do 45. pa i nadalje, ja se uvek mučim, uvek se borim. I eto, još uvek sam živa. Dokle si ti bila u Jasenovcu? Pa ja sam bila možda 2 meseca u Jasenovcu od ove, kad je bila 3. ofanziva, mi smo došli u Jasenovac i onda dok nije došla Budisavljević. Dijana, ona nas je spasila i ja sam zahvalna, je spasila i mene i mog brata, naravno, verovatno i moju majku koja je otišla u Nemačku, koja je tamo radila u Leipzigu, koja je 44. došla peške iz Leipziga da nas nađe i tako, mislim. Teške su priče. U kojoj porodici ti bila? Ja sam bila u porodici Slokovac. On je bio ustaški, tajni ustaša, kako Crna legija. Bio mi je gazda. Oj, stari me malo tuko više, ali dobro. Onda čuvala sam svinje, krave, vodila brinugu o jednom detetu i baš sam bila onako zapostavljena sa svih strana, jer kako da kažem, izgubila sam sve, dok nisam došla do Slokovca, ja sam sve izgubila usput, i mamu, i tatu, i brata, i jednog, i drugog, i babu, i dedu, i meni je nastradalo 89 članova bliže i dalje familije, a to ne bi ni znala, ja ne mogu da pričam na pamet, imam knjigu koju je napisao Mile Dragić i u toj knjizi po imenu i prezimenu piše ko je nastradao. Znači, Mlaka Jeblanac je bio u sastavu logora Jasenovca. To, mislim, svi znaju i kad čitaju i tako. Kako je tvoja majka znala gde si ti? Pa ne znam ja kako je ona našla. Ja nisam sa mojom majkom. Meni je žao sad u ovim godinama, 87 godina koliko imam, meni je žao što nisam vodila razgovor sa mojim bratom, sa mojom majkom, što nisam detaljno to. Ja se toga svega sećam i ponešto to. Ona je došla, ja sam bila tužna, nisam došla u Zagrlje s njom zato što sam mislila da je ona mene ostavila, valjda sam imala takav osjećaj, da je ona mene dala tako drugima i da sam se ja patila sve dok se ona nije vratila. Tako da svaka čast svim majkima koje su bile u Staroj Gradiški tog trenutka i predavala svoju decu drugome i da će ikad videti ili nikad. Slavko, šta se desilo s tobom? Koliko si imao godina kad si prebačen u Jasenovac? Ja možda par napomenu da kažem prvo u vezi ovoj sad praćenju. Nazad, negde 65-70 godina, nije bilo priče o nikakvim nevaljstvenim pisanju u nednevnim štampi, o dešavanjima u NDH, u logorima Jasenovac i drugima. U tom periodu još manje se moglo čuti da su o NDH postojali logori kojima su ubijani ljudi na zverski način. Ta tema je povremeno provirirala kroz stidljivo, ali je bila učutkana. Tako koji su nešto znali o zločinu i u NDH otišao u zaborav. Oni koji nisu zaboravili sadašnje stanje, pobijanje, stradanje Srba, Jevreja i Roma za vreme rata u NDH, su bivši logoraši, to kao ja i Jelena, koji smo prošli kroz te logore i koji su u udruženju logoraša Jasenovac. Svi tih godina čuvamo sećanja na žrtve genocida i zločina u NDH koji je počinjen, a također i na naše roditelje, braću i sestru koji nisu preživjeli. U udruženju našem logoraša je bilo u početku negde oko 1000 članova, među kojima je oko 600 logoraša, preživjeli logoraša, koji su se prirodnim putem rasipali, to jest umirali. Čuvali smo, znači, sećanja. Međutim, ti sećanja kao Jelena i ja prenosimo dalje na druge. Ali ti si jedno vreme krio to i od sebe. Ne. Posle 45. Kome si ti to pričao? Pa pričao sam ovako sad kako smo osnovali udruženje, pa idemo po školama. Ali to je sada. Da. Ali 45. 55. 65. Nisu, pazite, nisu bili zainteresovani odrasli, a kamoli mi deca. I o tome se nije uopšte razgovaralo. Jedino, a bilo je da su pisane knjige i u to vreme, posle rata, primjer, Dragoje Lukić, jedin najzaslužnije koji je... Deca Kozare. Sa Kozare, koji je ispitivao genocid nad decom i on je tačno poimenično pronašao negde preko 20.000. Poreklo njihovo, gde su stradali, gde su rođeni i tako. Međutim, ovo što se dešavalo da nije, kaže, bilo skrivano. Nije bilo skrivano. Za moga znanja, gde sam ja potičem iz Kneš polja, taj desna obala Sane, Une, Save i tako. Niko nije branio. Međutim, ali nije bilo oni koji su mogli da povedu akciju i da se prevedu da priđu. Ja isto, kao što je rekla Jelena, nikad nisam seo i da razgovaram sa majkom o tim prošlim događajima, kako je to bilo. Nego to je, kad se završio rad, završio oslobođenje, to je sve bačeno u zaborav i krenulo se dalje. Tako da nije pričano. Gdje si ti pričao o svojim potomcima o to? To jeste, ali oni ne čuju od drugih, pa nisu baš toliko ni zainteresovani. Šta, tvoji nisu ni slušali? Ne slušaju ni sad, ni kada idem na televiziju. I oni smatraju šta ćeš ti na televiziji, da se sećaš Ustaša. Čuvaj se Ustaša, nemoj da ideš. Pitanje da li veruju. Da li veruju. Šta se tebi desilo? Imao si 6 godina. Ovako, jeste. Po osnivanju NDH u aprilu mesecu, 10. aprila 1941. godine, posle negde u toku ljeta, jer moj kraj, kažem vam, da je desne obale une, Sane i Vore, počele su Ustaše da upadaju, ali ne gore, moje selo zavučeno pod Kozaru samo, dotle nisu baš dodali, nego tamo na komunikaciji Prijedor Dubica i oni su počeli tu da pljačkaju, pale, pa i čak i nekog da ubijaju, ali manje je bilo ubistava. Više je bilo tamo na Kordunu, da Baniji, juli, august mesec i ono što... Evo, Mile i Udruženje Krajišnika je pokrenuo peticiju, podrška inicijativi Udruženja Krajišnika da Skupština Srbije usvoji deklaraciju o osudi genocide na Srbima u NDH od 1941. do 1944. Jasno. 1945. Kako je moguće da do dana današnjeg toga nije bilo? A mi tražimo da osudi svijet, da neko drugi osudi. Pa normalno je valjda da najprije mi to osudimo, pa kao što su uradili Jevreji, na kraju kao što su uradili Jermeni. Jermeni su čekali 100 godina, znači mi još imamo vremena, ali polazna osnova mora biti ovdje u Srbiji. Kako da mi kažemo da jevrejska skupština osudi kad mi nismo osudili? Ali ta Skupština Srbije je pod međunarodnim pritiskom osudila stravičan zločin u Srebrenici i s punim pravom, i Republika Srpska i parlament u Banja Luci je bio prisiljen da čak i verifikuje 8.000 žrtava u Srebrenici, čak je data inicijativa majkama Srebrenice da je u Srebrenici za zločine odgovorno 20.000 ljudi kogod je učestvovao u nekim vojnim jedinicama u Republici Srpskoj. I point priče jeste u tome, mi smo ovo pokrenuli prije filma, a film je genijalna stvar jer je ponovo to pitanje stavio na dnevni red. I vidite koliko je taj... Pa smo mi podneli zahtev, imamo 55.000 potpisnika iz Knez Mihajlove i predali Arsiću u Skupštinu da dođe do te deklaracije. Ja ne znam gde su ti naši papiri otišli. Sad, kao advokat, šta preživeli logoraši? To su uglavnom deca koja su završila u logorima, mogu da očekuju. Evo, dobro je da su ih sada, posle ovog filma i posle ove izložbe Jasenovac, Auschwitz, Balkana, Gideona Grajfa, neko ih je saslušao, i njihovi najbliži ih ne slušao. Vidite ovako, ja sam potomak logoraša, do duše ne hrvatskih logora, ustaških logora, nego nemačkih koncentracionih logora. Ja sam upravo odrastao kao dete, slušajući stalno te priče o tome kroz šta su sve prolazili. Iz moje porodice Novovića, kod Berana, inače iz Trepče i Vinicke, bilo je više od 20 ljudi po zarobljeništvu. Moja porodica potiče iz jednog sela koje se zove Studenci, malo izdignuta, mala Moskva u to vreme je bila, jer tu nije bilo četnika i nije bilo onih koji su pomagali osvajačima, nego su se srčano borili. Čak bi je tetka, pokojna Staka, stala ispred jednog bunkera sa mitraljezom da ne bi pucali u njenu braću Italijani. Ona je bila razneta od tih hitaca. Tako da ja ponesem tom pričom još kao student. Za razliku od njihove dece, ja sam to upijao šta su mi pričali i stalno mi je otac vikao, nemoj da dozvoliš da ja umrem, a da ti gadovi ne plate, misleći na ljude koji su ih mučili po logorima. Sigurno da su možda lakše prošli u tim logorima, ali su iscrpljivani teranjem na prinudi i na prisilni rad i to pod najtežim uslovima, bez hrane, bez medicinskih pomagala, bez normalnih uslova za lečenje i tako dalje. I to je kod mene probudilo tu želju kao pravnika, kad sam počeo da studiram, da se jednog dana izborim za njihovo pravo. Uvijek mi je otac govorio, naše pravo na pravdu nije isto kao što ga ima ostali svet. Mi nismo jednaki pred međunarodnim institucijama, Srbi su prokleti i tako dalje. Tako da smo 90-ih godina krenuli sa jednom malo drugačijom akcijom. Osnovali smo niz udruženja, ja i moji kolega po celoj Srbiji, takođe i po Crnoj Gori, a onda i u Republici Srpskoj, i počeli da prikupljamo dokumentaciju, konkretnu dokumentaciju o ljudima koji su stradali na bilo koji način. Osnovali smo onda jednu krovnu organizaciju koja se zove Zajednica udruženja žrtava Drugog svjetskog rata, tad Jugoslavije, pa onda Srbije, i dan danas postoji ta zajednica. Ima u svojoj bazi preko 100.000 dosijeja u papiru i sve smo to negde do 2010. godine obrađivali elektronski dok smo mogli da dižemo kredite. Mi smo to radili iz entuzijazma, iz ljubavi prema našim starim... Nikakva država, nikakva institucija. Nikakva država i ništa, ali kao zavet našoj deci da se ne zaboravi. Upravo da to ne dođe na ovo do čega je sad došlo, da se negira i da kažu ne. Čak ove novine New York Times i Variety u Americi pišu da je Idara fikcija, odnosno da je Jasenovac logor za Jevrije, pa Srbi to pokušavaju da zloupotrebe. Tu u toj knjizi, ja malo s teme na temu, koja se nalazi pred vama, Mariću, pred tobom, ima potpis bivših logoraša, predsednika udruženja logoraša i predsednika udruženja novinara Srbije. I bilo bi jako dobro ako bi ti potpisao tu inicijativu da se demant, da se novine izvinu. Moja kancelarija kao advokatska, ja kao advokat smo napravili jedan korak više. Evo, Gideon Grajf je napisao pismo. Gideon Grajf, posle njegovog pisma malo se klima promenila, ali mislim da posle ovog što smo mi poslali mailom, čisto advokatski, Los Angeles Timesu i Varieteu, a poslaćemo upravo te knjige kao prilog uz ova pisma, da će se još malo stvar promeniti i da će te novine morati da objave i demant toga što su pisali i da se izvinu ovim ljudima koji su živi svedoci i da im priznaju da su bili zarobljenici. Ukoliko to ne urade, mi smo spremni da sa mojim kolegama advokatima iz Njujorka pokrenemo sudski proces. I čak bih voleo, evo, to je i na srpskom i na engleskom, čak bih voleo da se ne izvinu i da ne upute demant toga što su pisali, nego da ih podnesemo tužbu, jer bi ta tužba... Da li je ovo pismo profesora Gideona Grajfa objavljeno u Los Angeles Timesu, u Varietiju? Jeste objavljeno i naravno to je vratilo Daru iz Jasenovca u trku za Oskara. Jer praktično Dara iz Jasenovca je diskvalifikovana iz borbe za Oskara kao srpska propaganda. Jeste. Kao, ali i to podmukla maltene, tako piše, sa zloupotrebljavanjem istorijskih činjenica. Šta sam ja hteo, Mariću, da kažem ovde, što kolega sigurno će me podržati, ovo krvoločno postupanje i ta krvoločnost kod hrvatskog naroda, ona je još u 14. veku evidentirana. Imamo 1318. godine rat između Severne i Južne Evrope, katolika i protestanata, koji je trajao 30 godina. I to je bio prvi masovni rat da je na desetine hiljada ljudi pobijeno, kad su na crkvi posle tog rata u Magdeburgu nemački zvaničnici stavili natpis koji je stajao sve do Drugog svjetskog rata, kaže: sačuvaj nas Bože gladi, kuge i Hrvata. Međutim, novi hrvatski istoričari kažu to je tačno, piše tamo, ali ti koji su u 30-godišnjem ratu pravili zločine su Srbi, krajišnici Vojne krajine, i to se odnosi na njih, a ne na Hrvata. A drugi kažu da su Hrvati tamo pobili Srbe koji su primili katoličanstvo i živeli u Nemačkoj. To su, kažem, priče, ne bi ulazio u to. Jelena Gustova je napisala... Čekaj, jesu to Hrvati ili su to Srbi krajišnici? Pa vidi, tad su bili... Čak i onu kravatu s kojom se Hrvati hvale kao proizvodu, da je to ipak srpski. Teme, jer kad odgovara hrvatskoj historiografiji, onda su krajišnici kao preziđe hrišćanstva Hrvati. Mariću, pitao si me konkretno, šta sad? Onda su to nekakve ubice koje su išle po Evropi da rade zločine. Ja sam samo naveo neke izvore i nisam hteo da komentarišem. Oko ovoga, i kad su rekli za ovaj film, vrlo je bitna stvar. Evo, ponovo vidi, nema tu Hrvata, ne prikazuju, znači smatraju da su svi Hrvati ustaše, što naravno nije tačno. Niko u tom filmu tako ne. Ali za mene je obrnuto, Mariću. Pa Hrvati govore da su oni ustaše ako u jednom gradu, skupština grada, donese odluku da se neka ulica zove po Mili Budaku ili po Anti Starčeviću. Ako je dozvoljeno i poželjno da kažeš da razviješ ploča za dom spremni jer je to simbol Kosova. To znači vi hoćete da tvrdite da je to, da u stvari to rade Hrvati za nas. Ne Hrvati, nego nezavisna država Hrvatska jeste sistem, jeste država, to stoji. Ali vi sad organizujete skupove. Ministar Domoljuba plaća, koji inače iz poznate, jeli, familije, on vrlo dobro zna šta su njegovi radili u Cetingradu, naravno u Slunju dovodi Thompsona da pljeva i da kaže za dom spremni i da spominje Maksove mesare i da oda po krvi Srba, Slunjana koji su pobijeni, a sve i jedan Srbin, Slunjanin, mislim na sam grad Slunj, je ubijen, a sve je bio, šef cijele parade je bio dotični župnik koga sam spominjao. Slavko, šta se s tobom desilo? Otkad si prebačen u Jasenovac? Imao si 6 godina. Čega se sećaš? 1941. do kraja mi nismo imali neku veliku vladacu, već smo pomalo bežakali u kozaru, u šumu, krili se kad su najlazili u šta. Međutim, 1942. godine, posle onoga dogovora talijanskih, ustaških i nemačkih generala u Opatiji, da se spremaju za ofanzivu na Kozaru, da unište drugi krajiški kozarski odred. A tu je bilo i izveđeno. Međutim, oni su krenuli i jače su pritiskali prema i selima i narodu i počeli upatati u sela, ubijati, paliti, pljačkati. Mi, kao narod od tih sela, mi smo morali da se sklanjamo u šumu, da bežimo, da goli život čuvamo. I mi smo negde u maju mjesecu, krajem maja, pobegli, napustili svoja sela, svoje kuće, u Kozaru smo pobegli. I tu je negde, partizani su odoljavali sve do početka juna, da odbijaju napade ustaša, Nemaca i to. Međutim, već od 10. juna, to nisu, jer pošto je već Kozara bila opasana sa njemačkim ustranim vojskom, ustašama, Nemcima i domobranima. Kozarska ofanziva se desila u stvari sa problem obruča. S 3. na 4. juli pokušan je prvi proboj obruča. Drugi proboj 4. na 5. 3. na 5. oko 12 sati partizani su pokušali da probiju i oni su napravili jednu brešu. Ne znam koliko, pola sata i sat, da je bio jednu, ne znam koliko, par 100 metara otvoren prostor, to je tamo prema severozapadnom delu, jer su nameravali da se povuku partizan, da se izvuku i prema Grmečedu idu. A taj prvi dan, 3. na 4, uspjelo je nešto i izbjeglica od Novog grada, Bosanskog Novog, da se provuče s njima. Plan je bio odreda da se izvuku i da izvuku ranjenika. Bilo je negdje oko blizu 500 teško ranjenih koji su ležali na nosilima. I oni su bili pripremljeni u toku noći na nosila, ona zaprežna vozila. Kako ste zarobljeni i prebačeni u Jasenovac? Pa reću vam, drugi proboj se desio 4. na 5. Tad je ponovo pokušano na isto mjesto da se probio, nisu uspjeli jer su velike žrtve doživjeli i one, a doživjeli su i Nemce, ali partizani su doživjeli. I ono što je malo ostalo tamo pred Zornad, oni se vratili u Kozaru i donijeli su odluku da se razbiju po grupama, po 2, 3, da se kriju i da se snalaze zato što je neprijatelj već spremio za pretres Kozare i hvatanje i uništavanje. Više su radi partizana nego radi zbega. Mada su oni zbeg kaznili iz tog razloga što su smatrali da smo mi bili pomagači partizanima. I jesmo to, tačno pomagači, bili smo uz partizane da sve nas pomagali. Međutim, jutro rano Nemci su počeli da bombarduju po nama šume, odnosno iz aviona, bombe, mine bacali su i tako da je tu počeo narod da gine. Neki su se penjali na drveća, kraljice tamo, amo i sad nije bilo drugo da bi se spasili. Da sam gledao, baš gdje sam ja bio, moja majka, porodica, ujne i tako, pala je granata, jednom čovjeku odbi ruku, krv vidim ja, šiknja kao petlo da zakone to. Ja potrčao tamo da vidim, majka me brzo viče, stavi me ispod izvaljene bukve, bukva kad pala je granata, ona izvaljila se i tu je bilo jedan veliki, ogromna žil, kako bi rekao, sa žilama, zemlja i to. I dobro to smačao. Donesemo odluku da bio je tetak u očev s nama i on imao snavu sa 3-4 djece, njegova djeca, da bežimo, da idemo na čistinu, na proplanak. I mi tamo kako smo izlazili, iz šume izlazili, već strana vojska je nailazila i uperenim puškama i bajonetama u nas. I stanem, halt, Nemci kažu halt stavi, ali ovo je bilo ustaše i domorodni koji su razumeli. Skupljali su žene i djecu i devojke na jedno mjesto na proplanak, a muškarce od 15 godina odmah su odvajali na drugu stranu. I oni su otišli prema istoku, tamo prema Gradiškoj, ali ne znam da li su do Gradiške došli, da li su došli do Jasenovca, ali Jasenovca sigurno nisu, ili Gradine, ili su tu negdje pobijani. Nijedan taj čovjek nije se vratio posle oslobođenja ili vratio. Poneki su uspjeli da se kriju, sakriju se. Jedan moj ujak, baš pravi ujak, on je bio predsjednik Narodnog oslobodilačkog odbora u selu i kum, on je bio partizan. Oni su pronašli. Nas su skupili na, kažemo, na jedno poljanče, žicu odmah opasali okran i posle podne krenemo peške prema Dubici, prema Cerovljanima i logoru Jasenovca. Došli smo do Cerovljana, to je željeznička stanica Hrvatske Dubice, tu je bila pruga, vagoni, odmah su neke utrpavali u vagone prema Sisku, drugi prema Bjelovaru, ovi zarobljenici, prema Bjelovaru, tu su onda ostali posle po Slavoniji. A ovo koje su u Sisak došle, moja tetka rođena, imala je sina od 4 godine, joj su odmah uzeli tu ustaše, dete tamo onaj logor dečije, a nju odmah iz vagona nisi dali da iziđe za Njemačku na prisilan rad. Ona se posle rata vratila. Nas, jedan deo, tu su uputili u Jasenovac. I prednoć smo ušli u Jasenovac na vrat, ali nas smestili tamo pri kraju logora, da nije bilo nikakvih objekata, objekti su bili iznad nama leđa, na poljane, na poljanča čisto, tu smo sedeli pod vedrim nebom, dočekivali i kišu, i sunce, i tako. I hrane, da kažem hrane, kako smo ostali živi. Imao sam sestru mlađu 1,5 godina, ona je umrla. Tamo pre dan, dva, nešto ćemo poći dalje da nas prebace tamo prema Bročicama i Novskoj. Majka je ponela par kila projnog brašna, kukuruzovog brašna u torbi i malo soli. I tu je meni i sestri pomalo jutru davala da to pojedemo, poližemo, napijemo se vode i tako smo preživljavali. Tetka mi je bila devojka, spremala je ruk za oudaju. Imala je ručne radove, to su veoma skupi radovi, neki peškiri, široki, vezeni, ručno. I dozvolili su ustaše da dođu Hrvatice iz Žice, s vanjske strane. Dole se i pokaže hleb ili pola hleba. A to je već nas dao logorasa koja ima neku vrednu stvar da dođe do Žice i da za taj... Znači crna berza preko Žice. Da, da. Tetka je to 2 puta uspjela. Jedan dan je dala jedan prikrivač za bračni krevet, dobila hleb. Drugi dan je dala neka 2 ili 3 peškira za kićenje, ono, svatova i to, dobila je pola hleba. E, to je majka pomalo uzela meni i sestri i da. I kažem, jednom samo su skuvali pasulj, bez ničega, ni slane, ni zaprške, ni ovo, ono, to kao sećam samo jednom. Travu smo dolje počupali, pojeli korenje, nije, bila je čista zemlja kao što je sad ovaj dolje plastika, šta li je rad. I preživljavali su, umirala sam svaki dan, svako jutro, ostalo je, osvanulo je poneko da je umro, ali već je ta zaraza i bolest je donešeno i iz Kozarja, zato u Kozarju smo bili u bajtama, pod prućem, granama. Ja znam, sećam dobro, rezor sam nad onim jelovim gradama, tvrde, ali su malo odignute zemlje, ako kiša jake padaju, ipak voda ide ispod. I natkriveno je bilo samo tim granama, šušnjama, ali to brzo prokine, pokisne. Poveli smo kravu, imali smo mleka i toga projnog brašna. Onda tim smo preživljavali, ali bilo je tanko. Mada su i neki put iz partizanskih kuhinja znali su da dotoraju tamo, da nam pomalo daju radi dece, deci brali. Koga si od ustaških komandanata video u Jasenovcu? Ja sam im vidio u uniformama, ali da sam ja znao, poznao da li je to Luburić, da li je to Miloš, Ljubo Miloš, ili je onaj fra Sotona, onaj pop od Prvićevca, od Banje Luke, što je napravio masakre, ona 3 sela Umotika i Orcvana Dela. Ne, ali Ustaša u crnoj i Ustaša u crnoj uniformi, to crna legija. I odmah još prije nego što smo došli u Kozaru Favzila Zlabila, čim je počeo rad, kad je osnovana NDH, pričalo se da je Jasenovac je negde počeo u augustu mesecu otvoren kao logor i da je bilo ubijanja klanja. I kod mene samo su se plašili noža. Sjećam se noža, ovi odrasli deca, dobro, mi smo bili sa majkama i mi smo osjećali neku zaštitu. Majka danas štiti i to. Nisam se toliko plašili. Ali svi ostali se plašili noža, klanja. Međutim, a drugih stvari težih je bilo od klanja, primjer, bacanje u vrelu vodu, one kaznove tamo što imaju u gradini, ili su napravili, izdigli na neke šine, metalne šine vecke, pa su ljude stavljali i tu upekli. To je za mene bio još teži način smaknuća čoveka ili kapanja. Nisam direktno vidio, ali vidio sam da je, primjer, ako je neko bio okrut malo i nije odmah postupao, ponašao se po onom ponašanju ustaša, ali kad je bilo odvajanje dece, ako je majka nije dala, drži, nemojte mi samo dete, one obično su ubijali iz vatrenog oružja pištoljem, i dete i majku. I bilo je da nekoga zakolju. A majka mi je, uvijek sam bio pored majke, ona je pristrana bila i nije dala da ja gledam lično nož da zarine u vrat. Vidio sam kad je pao dolje pa zaklanja. Kako sam ostao neodvojen, ima priče tu dosta, od majke, od strane ustaša. Mi smo bili zbijeni, kao što sam rekao, u jednom tom delu, istočnom delu Jasenovca, na poljanu, čistoj poljanu, nema ni drveća, ni braka, ni... Ustaše su jutru nailazile, a mi smo dolje sedili, ležali noć, ako smo mogli spavati, nismo, i odvajali decu. Majka, mene i sestru, imali smo one, ne mogu da kažem, neki prekrivače ili krpe, pokrije nas i kaže da ćutimo, da se ošte ne mrdamo i da ne javljamo. Toliko smo mogli da razumemo. Ja sam u 6. godini, sestra je u 4. i 5. I oni prođu, ustaš odu. Opet sutra, danas, sutra. I tako sam ostao, ja i još ostalo od obe ove snaje, od moje majke, moje ujine, i ona su svoje djecu tako sačuvale. Tu negde oko 2 meseca da smo bili u Jasenovcu, u tome jadu čada. Po nekoj naredbi ustaške komande, a trebalo je radne snage u Hrvatsku, u Slavoniju, kod hrvatskih porodica, čiji su sinovi bili, ali obično su tam taj deo bili u Domobrana, nisam čuo da vas bilo ustaše neke. To Zagorje i taj deo Slavenije nekih ustaša nije bilo. I rasporede moju majku i tetku kod jedne porodice koji su imali dva sina u Domobrana. Oni su dolazili. Ali to bili smo prvo u Novskoj, to je neki primjeni logor bio, neke svinjce i štale. I od tada smo vršili raspored. Ova porodica će ići tu i tu, u to selo i tako. Nastavit ćemo razgovor. Gorane, kad slušaš ove priče, verovatno si potresen kao i svako. Ali već 30 godina u Hrvatskoj, u Sarajevu, u Prištini, u Skoplju, u svetskim metropolama, ništa se o ovome ne zna. Najveći zlikovci ovog doba to su Srbi. I crnu legendu o Srbima razneli su i CNN, i najveći svetski kanali, najuglednije novine. Tako je. Iako postoje intelektualci na zapadu koji su manjini, ali vrhunski intelektualci koju tu legendu razbijaju. Recimo, vi imate Robina de Reitera, koji je najprevođeniji holandski pisac svih vremena. Preko 100 jezika je prevedena njegova knjiga. U svojoj knjizi Svjetsko zlo i patnja upravo piše to što ste vi sad rekli, kako su Srbi tu označeni kao negativci, kao dežurni krivci. U stvari su Srbi ti koji su 90-ih se borili protiv tog nekakvog globalizma, protiv svega onog što smo kasnije vidjeli i u Afganistanu, i u Iraku, i u Siriji. Tako da, istina je da je... U arapskim prolećima, u pustinjskim olujama. Znači, prvo je bilo Hrvatsko proljeće. To su strašne priče. Ja kad ovo slušam, jednostavno ne mogu shvatiti to ljudsko zlo. To je nerazumljivo. To nije ono kako kažu banalnost zla. To je puno gore od banalnosti. Imate primjer jednog čuvara u logoru, jednog od najokrutnijih koji se zvao Dragutin Pudić. Njega su zvali Paraliza. Jer bi se logoraši, kad bi ga vidjeli, paralizirali od straha, koliko su ga se plašili. Tamo su bili razni monstrumi, ali najgore što su bili ljudi koji su bili pristojni, kulturni. Vi, recimo, imate tog Fra Sotonu, za kojeg svjedoče preživjeli logoraši, da on ih uvijek pristojno pozdravljao, da se držao kao gospodin. To je bio katolički svećnik. Imate brojne katoličke svećnike koji su sudjelovali u antifašističkom pokretu, preko 140, možda i više, ali nekoliko stotina koji su okrvavili ruke u ustašama i oni su sa svojih prepovjedaonicama slali ljude u pokolje. Imate ljude u Hrvatskoj koji su bili na drugoj strani. Recimo, jedna isto kao Dijana Budisavljević, zvala se Tatjana Josipa Marinić, koja je iz Jastrebarskog spašavala tu djecu. Ali, s druge strane, imate da su ustaše imali veliku podršku, pogotovo unutar katoličke crkve, njezinih struktura, unutar onih građanskih i seljanskih straža HSS-a. I sam Vlatko Maček je pozvao narod da podrži ustašku vlast. Doduše, on je sam poslije završio u Jasenovcu. I, recimo, 1945. godine, kad ustaše napuštaju Zagreb, imate da ustaše pucaju po građanima Zagreba. Moja baka se tada zatekla na ulici, oko 80 Zagrebčana je tada ubijeno. Moj dida je bio u fašističkom logoru, spasio ga jedan Volksdeutscher kojeg je radio prije rata. I on ga je prepoznao i on ga je izvukao iz tog logora. Tako da je to jedna strašna priča koju se u Hrvatskoj nikad ne priča, a danas se pogotovo to sakriva zato da bi se održala ta crna legenda o Srbima. Jer vi imate recimo da je u Hagu niti jedan Srbin, znači nijedan Hrvat nije odgovarao za zločine nad Srbima. U Hrvatskoj preko 90% presuda su presude za srpske zločine. A nije takav omjer zločina između Srba i Hrvata. U Beogradu isto tako preko 90% optuženih su Srbi. Znači svuda... Sud za ratne zločine u Beogradu sudi isključivo Srbima koji su pravili zločine nad drugima. Nije osudio nijednoga za zločine nad Srbima. Tako je. Znači, isto tako vam je u Zagrebu, isto tako vam je u Hagu. I u Sarajevu. U Sarajevu. A vi imate, recimo, Pakračku Poljanu, Gospić, Sisak, 91. 92. godina, paviljon 22 u Zagrebu, Ratna luka, Lora, u Vukovaru, znači likvidacije na stotine i stotine srpskih civila za koje nikad niko nije odgovarao. Niko ne zna, u Srbiji ljudi znaju samo za Oluju, u Srbiji ljudi ne znaju, da se sad vratimo recimo na Jasenovac i na to razdoblje, ja sam bio tamo u toj Dubici, Lamincima, cijelom tom kraju kozaračkom, gdje su mi ljudi rekli da oni 20 godina nisu imali muških regruta koliko su postradali. I najmonstruoznije od svega je meni to negiranje, jer tada drugi put ubijete žrtvu. Imate Tuđmanovog ministra, zvao se Ante Beljo, s ove su stvari, koji je rekao da je Kozara, što smo sad slušali, u stvari bio sukob srpskih partizana i četnika, pa su ustaše došle i prihvatile tu djecu. Znači, dotle ide to ludilo. Doduše, u Hrvatskoj postoje i borba protiv toga, postoje i povjesničari i javni intelektualci koji se protiv toga bore. Recimo, društvo Privrednik, srpsko društvo, Saša Kosanović, novinar, često puta organizira tamo susrete i baš na jednom gdje je bio povjesničar Markovina i teolog Drago Pilsel. Upadaju revizionisti, prave nered, prave cirkus, upada Vukić i njegovi ljudi. Znači, podijeljeno je društvo, ali trudimo se, evo, Goldstein je napisao knjigu od 1000 stranica, kapitalnu, pisao i njegov otac. Ne moramo se složiti sa svim u knjizi, ali je Goldstein vrlo dobar poznavac svih tih prilika. Donosi jako puno dokumenta. Njegov otac je napisao knjigu pokojni o revizionizmu. Imate knjigu Salamona Jazbeca, Magnisimus krimen, znači najveći zločin, pola vijeka revizionizmu u Hrvatskoj. Goldstein, čuveni novinar i urednik izdavačke preduzeća, napisao je knjigu 1941. godina koja se vraća. I on govori da 1991. se vratila 1941. godine i on opisuje potresni susret sa Vinkom Nikolićem, urednikom Hrvatske revije, koji je pisao i pesme Paveliću i bio je jedan od ključnih ljudi Pavelićeve propagande. I on u tom času druži se s njim, on je radoznao čovek, on otkriva zabranjene stranice hrvatske istorije, imao pojma da je taj Vinko Nikolić zapravo jedan od ključnih ljudi koji su ubili njegovog oca. I on tek u arhivu otkriva sve o tome. I nalazi pismo svog oca, sinu Slavku, i kome opisuje šta mu se desilo u ustaškom logoru. Da, to su strašne sudbine, a vi imate u današnjoj Hrvatskoj čak situaciju da unuci partizana ruše spomenike na koje su imena njihovih djedova. Jedna nevjerovatna priča je upravo ta 41. godina koju se vraća, kako oni pišu u toj svojoj knjizi. Njegov otac je odveden, on je kao mali, kao dijete praktično završio u partizanima i on i njegov brat i čitav život je posvetio tome. I on i njegov sin. I postoje stvarno kvalitetna literatura o tome. I u Hrvatskoj i u Srbiji. Postoje dokumenti. Mnogo toga je danas otkriveno, iako je većina dokumentacije krajem 1942. uništena po nalogu Luburića, iz Jasenovca recimo. Međutim, ono što je ostalo je dovoljno da čovjek bude zgrožen razmjerima tog zločina. I brojni povjesničari u Hrvatskoj se protiv toga bore. Evo, pozivam i srpske povjesničare da rade u tom pravcu, da se taj val revizionizma koji je podržan u Hrvatskoj od strane medija. Vi imate recimo odmah na televizijama u Hrvatskoj kako je izašao film, još nije bio prikazan. Znači, da dovode revizioniste koji s takvim jednim neuvažavanjem, nepoštovanjem pričaju o tome. Znači, mi možemo recimo se sporiti da li je u Srebrenici ubijeno 8.000 ili 5.000 ili 2.000. Međutim, ja vidim da u Srbiji svi ipak pristupaju s tim, tako je, s jednim poštovanjem da svaka majka je majka i hrvatska i bošnjačka i srpska. Ali tamo se radi apsolutno nešto drugo. Ja bih samo tu korigirao, nije to bilo 1318. nego 1618. je bio 30-godišnji rat u Evropi. I ono što je interesantno, da ti ljudi koji su tamo bili u tim zločinima, ti krajišnici, taj kraj, a to bi sad trebala posebna emisija da i antropološki, i sociološki, i psihološki objašnjavamo karakter tih ljudi, iz tog kraja je najviše ustaša dolazilo. Znači, upravo iz, recimo, zapadne Hercegovine, iz Dalmatinske zagore, imate 506, čini mi se, ustaša u Italiji, u logoru, znači prije Drugog svjetskog rata, većinom su iz tih krajeva. I ustaša nemate iz Primorja Hrvatskog, nemate ih iz Zagorja, vrlo malo iz Slavonije. Znači, Lika, Dalmatinska zagora, Hercegovina, eventualno iz Bosne, to je bilo... Posle Drugog svjetskog rata postojala je crna legenda o Hrvatima. I u Bazelu je 1974. godine, posle pada Hrvatskog proleća, održan jedan sastanak svih najvećih intelektualaca iz emigracije i tajno su došli mnogi hrvatski intelektualci iz zemlje. Govorilo se da je tu tajno dolazio i Tuđman i Vlado Gotovac. I čitao sam tu knjigu. Opšti zaključak je da hrvatski narod nema ništa sa ustaškim zločinima. To su se ubijali međusobno Srbi katolici i Srbi pravoslavci. I onda prave popis. Fra Sotona Majstorovi Srbin, Ljubo Miloš Srbin, Maks Luburić Srbin. I nabrajaju, ali to je ono što mi znamo, potučenjak gori od Turčina. Legendarni general Hadžić, koji je tražio da trupe četnika koji se povlačio preko NDH budu puštene bez ubijanja od strane Ustaša. Na izlasku iz Pavelićeve kancelarije svedoči da mu je prišao Maks Luburić i rekao: ja sam nekad bio vaš, ali sad sam najveći Hrvat. To su strašne konvertitske priče gde su oni dokazivali, ubijajući Srbe, da nikad nisu bili Srbi i da niko njihov nije Srbi. Evo vam primjer Vukića, koji je isto iz srpske porodice, koji je stradao u Jasenovcu, a koji danas najviše negira Jasenovac. Vi ako uđete u prezimena vođe hrvatske desnice danas, to su prezimena, recimo, Danijel Srb, jedan čovjek koji je vodio Hrvatsku stranku prava. On se zove Srb. Srb, da, to mu je prezime. Znači, ali znate kako, etnogeneza Hrvata je bio proces. On je definiran generalno tamo u jedno zadnja 2-3 desetljeća 19. vijeka. I tu nije sporno da je u toj etnogenezi učestvovalo jako puno ljudi koji su porijeklom možda bili Srbi. Međutim, kad neko pristane da bude Hrvat, onda je on Hrvat. Ja sam čak u Crnoj Gori, kad sam bio, upoznao ljude koji su iz Luburićeve porodice, koji kažu on je naš. Tu ništa nije sporno. Međutim, ti ljudi su se izjašnjavali kao Hrvati, prihvatili su tu ideologiju koja je dovela do zločina. Nije do zločina dovelo to što su oni porijeklom Srbi, nego to što je ustaška ideologija prije svega, a i generalno je hrvatstvo tako kreirano još od 19. vijeka da bude antisrpstvo od strane Beča i tako dalje, preko Josipa Franka i drugih, da sad ne idemo previše u to. Međutim, ustaštvo. 32. godine vi imate već Pavelićevo obraćanje u listu Ustaša, gdje on kaže: revolver, nož, strojna puška i pakleni stroj su naša zvona i naši idoli iz kojih će uskrsnuti nezavisna država Hrvatska. I tako sve te godine do rata, da bi 1941. poslao za Novu godinu poslanicu još iz Italije, odnosno kraj 1941. gdje kaže: dolazi vrijeme da kroz oganj i krv stvaramo Hrvatsku državu. Tako da niko ne može reći da nije znao ni Stepinac, ni Maček, ni niko od njih. I Andrić kaže za Stepinca da je rekao barem jednu rečenicu. Znači, iz propovjedi u propovjed to bi bilo dovoljno. Tek 1943. godine, kad je ubijen njegov brat i 7 svećenika iz Slovenije i 1 iz Poljske, katoličkih, u Jasenovcu, onda je rekao da je to ljaga, što je vrlo interesantno. Stepinac kaže ljaga, ovi revizionisti kažu nije tamo bilo ništa. I imate, recimo, izjavu Dida Kvaternika koji kaže: napravili smo takve zločine da nas niko ne može oprati. To je rekao iz emigracije, prije nego što je poginuo. A s druge strane, evo vidite da može, da katolička crkva preko svojih udruženja, preko glasa koncila, danas pere te najveće zločine. I to pitanje koje ste ovdje postavili, odnos tih Srba, konvertita, je strašno pitanje. O tome piše i Filip Fenda, to je baš iz Thompsonovog kraja, gdje ti ljudi koji prelaze na katoličku vjeru, jer to je vjera cara, mi možemo i njih shvatiti, jer šta njima kažu? Što si ti pametniji od cara? Gdje je vama, nama je središte naše vjere u Rimu, u Beču, a gdje je vama u Carigradu, gdje su Turci? Znači, to su strašne sudbine gdje su ljudi prelazili na katoličku vjeru, često za jednu vreću brašna, za malo soli, prelazili su na tu vjeru. Kasnije njihovi sinovi postaju najveći krvnici sa tim sindromom konvertita, da bi pokazali da nemaju ništa s onim od čega su postali. I to je i danas tako. Ja gledam primjer jednog vođe navijača Dinama, koji u jednom dokumentarnom filmu o navijačima kaže: ne postoji način kojom ja mogu opisati koliko mi mrzimo Srbe. Taj vođa navijača zove se Bogdan Urukalo, on je hrvatski Srbin, Urukalo čisto srpsko prezime iz Hrvatske, a taj čovjek kaže: ne postoji način kojom ja mogu opisati mržnju prema Srbima. Srpsko nacionalno buđenje obeležio Slobodan Milošević na 8. sednici i glavna parola je bila: na ljutu ranu ljuta trava. Ni Slobodan Milošević, ni njegovi saradnici nisu znali da je to moto svake knjige Ante Pavelića. I oni su krenuli sa ustaškom parolom da brane se. Pa i 3 prsta. Ovakva 3 prsta, znači to je bio ustaški pozdrav, a srpska su bila spojena. A Vuk nam je ovo. Vuk Drašković je uzeo ustaški pozdrav. 90. godina. Mariću, ovo je interesantna tema, a moramo se dotaći, a to je katolička crkva, jer nije ovo zlo krenulo 1941. godine. Doseljavanjem Srba u krajinu već počinje, kad Srbi dolaze na zemlju koju dobijaju od austrijskog cara, oni su smetnja katoličkoj crkvi i velikašima. Nakon toga dolazi građanska hrvatska opcija, odnosno rasistička sa pomenutim Antom Starčevićem. Zamislite da je nekom... Kakav, Ante Starčević je pisao ćirilicu i tražio da nađe neki posao u Beogradu. Kad mu nisu dali posao u Beogradu... Ali da je nacionalni idol i tvorac Hrvatske države čovjek koji je rekao da su Srbi vlaški nakot, da su to svinje i da to treba maljem u glavu. A pri tom je on vlaški nakot, jer je njegova majka Srpkinja, Milka Boneta. A otac Bunjevac. I danas njegove trgove, oni njega danas slave. I tu se naravno uvijek pojavljuje Katolička crkva. Odakle je dolazila naredba? Jugoslovenska ideja nije nastala u Beogradu, nego u Zagrebu. Ilirski pokret je želeo ujedinjenje svih južnih Slovena. Ali svetac Stepinac. E, tu sad dolazimo do ključnog problema i ko je generator mržnje i dan danas. A to je Katolička crkva. I dan danas se rade pokrštavanja, molim vas. A može naš, evo sad je prilika možda, da naš novoizabrani patrijarh, a još uvijek mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, u hrišćanskoj ljubavi sa gospodinom Bozanićem vrate šetnju od Srpske crkve do njegovih kancelarija, da se otključaju arhive Stepinca, da dođemo do famoznog spiska od 12.000 djece koji su spašavani. Spiskovi su rađeni u duplikatu. Jedan spisak je uzela, kažu, UDBA, a nije UDBA, nego ministarstvo jedno, a drugi je došao kod Stepinca. I kad pričamo o tom spašavanju, trebamo biti vrlo obazrivi, pričati polako. I nije to radila Dijana Budisavljević, nego i ova gospođa Marinić. To je radilo i to ministarstvo, pa je radila gospođa Habazin. Ali, ko je izdejstvovao to puštanje? Mi zaboravljamo. Pa nije Dijana Budisavljević otišla kod Ante Pavelića, nego Glez von Forstenau i naredio Paveliću. I tako su spašena ta djeca. Ali kako su spašena? Kad je Pavelić shvatio da to mora da uradi, šta se dešava? Većina te djece završava u porodicama, ali kao usvojena djeca. I ko se uključuje u akciju? Uključuje se Crveni krst, uključuje se Caritas. I ko nalazi te koji nemaju djece po Hrvatskoj? Pa nalaze katolički sveštenici. Ko ih dovodi? Dovodi ih Caritas. I od 12.000 o kojima se priča koliko je stvarno spašeni, vi ste stvarno spašeni. Za mene, recimo, Božidarka Frajt nije stvarno spašena. Gde je Božidarka Grubješić, molim vas? Božidarka Grubješić ide onda u spisak nastradale djece žrtve genocida. Postoji Božidarka Frajt, koja je krizmana ili kako se to već zove, koja je dobila novo ime, koja je dobila novi identitet. A moramo poštovati ono što kaže Konvencija o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida. Jedan od oblika genocida, evo ja ga čitam, prinudno premještanje djece iz jedne grupe u drugu grupu. A to znači, ako si ti uzeo dijete koje se zove, ili čak i ne zna kako se zove, ti ga daješ porodici, prije toga župnik završi svoje, ne znaju koje je dijete, on mu daje da se zove Ante, da je rođen na Pavelićev rođendan ili na dan osnivanja NDH. A to znači da od ove djece, o ovom broju o kom se priča, umrlo je 3.000. Partizani kordunaški su u Jastrebarskom spasili 700. Preko Arene, preko drugih stvari. Vaš slučaj govori drugu stvar. Da, Forstenau je slao te da rade, ali kad su dobile dozvolu, one su došle da traže svoju djecu. Svoju djecu? Da pričamo svoju. Ali nama nedostaje 7 do 8 hiljada te djece. Ta djeca su žrtve. Danas i živje, ja sam ga gledao, čovjek. Zamislite koja je to tragedija. Čovjek se danas zove Živko Zelen Brz, pojavlja se u filmu. On kaže, došla je žena i kaže da je moja majka i kaže da sam ja Gojko. Ja nisam Gojko, ja sam Živko. Sad, zamislite, on je sa 2 godine kao, jeli? Majka na sud ide da ga vrati. Ja i mog brata i sad tražim. Ide na sud da ga vrati. Ne, nije tad bilo DNK i tih stvari. Ne može da dokaže. I on danas, evo prije 5-6 dana sam pročitao, našao sam tu njegovu izjavu, kaže, pa ja nisam ništa osjetio kada je ta žena došla, kao ja sam čitao da bi nešto morao da osjetim. A bio si dijete od 2 godine. I na kraju, vidite, on to kaže, prije smrti moja majka, takozvana, je li me je proklela. A kraj njega su njegovi ti zelenbrzi. Da li su mu možda rekli? Pa ne, nisu mu rekli. E, a tih 7 do 8 hiljada, Božidarka Frajt, sin i čerka, unuci, to je 7. Ili tako? Puta 7 ili 8, koliko je to danas hiljada? 56 hiljada. A to katolička crkva ima podatke. 56 hiljada Srba ima manje, a Hrvata, možda je neki, možda je taj Zelenvrz išao u svoje selo da pali. To su, te stvari moraju izaći na čistac. Isto kao što ja mislim da moj brat možda bio Ustaša i... Vidite, i mora se Stepinac vratiti na mjesto koje mu pripada. Moj brat je od 1,5 godina, došla sam do Zagreba i nema ga. Domobrani su ga nosili na nosilima, bio je beba i više ga nisam videla. Međutim, moja majka ga tražila, ja sam ga tražila. U jednom dopisu od Hrvatske sam dobila da su Ustaše uzimale decu i da nisu dali podatke da je usvojeno. Znači, moj brat je verovatno mogao da bude i 1991. godine da dođe da napada Srbe i da bude pravi Ustaša, jer on ne zna da je 1,5 godina bio i da je ovaj... kako da kažem, da ne pripadaju ti ljudi njemu, nego da mi pripadamo. I eto, ja još, a šta me asociralo na to tražim? Zato što je imao beleg sa leve ili desne strane na slepoočnici. Ti još uvek tražiš svog brata? Još uvek. Ja bih sad zamolila gospodina Novovića za to našu oštetu, što mi non stop tražimo da on nastavi priču, da mi malo se okrepimo. A da li ste vi dobili nešto za nadoknadu, za stradanje? Za nadoknadu nikako nismo, nikad, ja lično. Kako si ti živjela posle rata? Grozno. Grozno. Mi nismo ni gde da legnemo, živjeli smo u nečoj tuđoj kući, pa ponovo u tuđoj kući. Znači, moj život se sastoji od bede i jada. Od bede i jada. Kako si ti živeo? Živeo sam posle rata kad je... Jesi mogao i ti da postaneš Ustaša? Živeo sam odlično. Samo je bilo važno da imam parče kuruze. I mislio sam da... I snalazili smo tako, jeste bila beda, moj kraj. Jer sve bilo uništeno, popljačkano, stoka. Što je najvažnije, sve je okupljeno. I Ustašu to odveli, oni... dijelili tamo između sebe. Međutim, iznad Prijedora gore, negde jedno 10-15 kilometara, ti ljudi nisu bili proterivani, oni su živjeli približno normalno, imali sa stoku i tako. I onda još u toku rata, Narodno oslobodilački odbor je organizovao da dođe neki od njih dolje u naša mesta da uzore sa volom na kolima, poneku, kako bi rekao, 300-400 ari zemlje i tu smo zrno po zrno, jer nismo imali, tako smo preživjeli, ali još je to bio rat, ono, krajem 1944. i 1945. I nije čugo, jesla nije bilo para da se kupe odeća i ovo, ono, ja znam, meni majka pravila krpe za zamerat, na noge nogotavala, ja iziđem na sneg, a kasnije do 48. posle Infebrova i to, onda se je malo krenulo bolje, normalno radili smo zemlju i o zemlji smo počeli da bolje živimo i tako je nastavilo. Međutim, ja treba da nastavim još, preskakao sam neke stvari, ti smo malo prekidao. Zločine Ustaše su pravile i to masovne zločine, još prije čak ofanzive. Nemci su upali jedan dan, to je bio 20, znam, ali to sam pročitao u knjigi, Kozarska ofanziva. 22. ali se ja dana, sjećam toga dobro, sneg bio lep, sunce i tako, upale u naše selo i ratova, borbu su vodili sa partizanima u Kozari. U selu muškarci koji nisu uspjeli da pobjegnu iz kuće od 15 godina najviše i ostali u kući. Nemci su ih zadržali, kao taoca do nas, nisu smjeli da iziđu. Ovi koji su otišli, oni se spasili. Većina, nije baš svi koji su blizu bili, bili na drvetu. Nemac je imao, Nemci su imali onu dubinsku stražu koju služi u vojsku, on zna, ti to vreme. Znaš, jednog mog komšiju, on se Roma nije dalje od moje kuće, a moja kuća je bila blizu jedno 100 metara do šume. Iza drveta on ga ubio. Drugi jedan, kad je malo sutišala borba, ali bio je partizan, umorio se iza jednog bržuljka, ubio ga. Dobro, to je u redu. Ali, naveče, Nemci kad su završili borbu, oni su komoru tu pokupili svoje stvari i to. I sada u kući je bio, znači, moj stric, očev stric, rođeni brat od moga dede i drugi stric i u tamo drugom zaselku, 3-4 čovjeka, oni su odveli sa sobom. Odveli su jedno mjesto, Knežica se zove, to je na putu Dubića Prijedor. Međutim, šta je bilo? Ovome stricu, očev, naredili su da ponvede volove. Ovaj drugi bio malo hrom, je imao konja. Da uzeše konja, da pođe sa konjom. I odveli, mi sad nismo da li će doći. U pola noći volovi su se vratili, ali veselka, veselom bili ima veselku, nema ni Mile, Mile je bio sa konjom. Nema ni konja, ali volovi su se vratili. Pobili su i Nemci su ih predali Ustašama. Ustaše su napravili masakr nad njima. Sekli ruke, uši, nos. Ovo jedva drugi dan je došla dojava Kostrine da idu da poznaju, po odeći su više poznali, da dovezu, Nemci su ošli dalje prema Prijedoru, da sahrane, jedva ga prepoznala. To ću oći kažem, prvi zločini Ustaša, prije ofanzive, to je prvi bilo, u februaru mjesecu. Pa poslije, prijatelj je pomenuo, ja se sjećam, to sam dobro pročito, tamo na Kordonu, da li je Vojnić ili Vrgin Mosta. Ja nisam došao. Oni su napravili, pobili devojčice i napravili okulu kolo. Nogice unutra. I muškarče isto pobili i koliko je to iživljavanje. Koliko to pa kaže oprostiti. Ma nema oprostiti takvom. I željan pa stavljali na golažoljice. Ili onome Vrbanu. Šta je radio u Gradiškoj? Šta je radio onaj Majstorović, Sotona, kako se zvali, u Motikama i Šargarnicu kod Banje Luke. On je tamo i blizu služio kao pop, ali je prešao u Ustaša, je bio komandant u logoru. I pobio je sve redom od dece, decu, odrasle i to. I sada, ono kažu posle i do sada kažu, dobro kažu, treba zapamtiti, pamtite, ali treba prostiti. Ne, ja sam taj takvima, ne oprostim. Svaki onaj Ustaša koji je okrvavio ruke... Kako ste se vi 90. 91. osjećali? Da li ste osjećali da se 41. vraća, da se NDH vraća? U tom času je trijumf Evrope, ruše se granice, svi kreću u svetlu budućnost i te evropske granice stvorene su u krvi. Ti narodi su ratovali vekovima i niko od njih ne ide u rat, u novu izgibeniju, nego samo mi. Pa evo, malo prije emisije smo pričali, gospodin Šarić i ja, on nešto piše o tome, kaže, trebali ste Gandijevski. Ja sam mu odgovorio, pa mi jesmo hteli Gandijevski, ali u trenutku... Da li je možda bolje da se žali Amnesty International nego Slobodanu Miloševiću? Vidite, to nije rat i ovo što i pripreme nemaju veze sa Slobodanom Miloševićem. Kad je Tuđman i ovi 71. o tom pričali, Slobodan Milošević je u kratkim lačima. Jedini Srbin koji je tražio da Srbi glasaju za Tuđmana, bio je Sima Dubajić, koji je njegov drug sa Blajburga, Zidanog mosta, zajedno su ubijali ustaše, Ljotićevce i četnike. Pazite, Srbi su glasali u Saboru Hrvatske. Bilo je 5 poslanika ili saborskih zastupnika iz redova SDS-a, a 21 Srbin je bio na listi Račanove SKH SDP, koji je prodao te Srbe i prešao na stranu. Srbi su tražili jednu stvar koja na kraju piše i u sadašnjem ustavu. Da im se ne dira konstitutivnost, da im se ostavi pismo. I oni su naravno sve to pobili i sad ponovo stavljaju u ustavu sadašnjem piše da se Hrvatska bazira na Zavnohu. Zamislite. A 8. član tih zaključaka u Zavnohu da je Hrvatska država Hrvata i Srba. Znači, mi smo konstitutivni. I ovi Srbi bi trebali da postave sad pitanje Ustavnom sudu. Konstitutivni kad su da isterali. Da li je to u koliziji sa Ustavom zakon o nacionalnim manjinama? A samo da se vratim na Petrovu goru i na onaj rat. Evo šta se dešavalo. Zašto nije snimljen film o Petrovoj gori? Gdje su se dešli strašni zločini i ofanziva je bila prije ofanzive na Kozari. Na Kozari je snimljen zato što je na Kozari bilo i Njemaca i svašta nešto. Na Petrovoj gori u obruču se nalazi 10 do 15 hiljada Srba i 700-tinjak, oni kažu partizana, nije ih bilo toliko, odnosno tad su oni još uvijek bili ustanici i to treba biti precizan, bili su ustanici. Tek kasnije su komunisti to prebacili u partizane, ali u tom trenutku su bili partizani i to masa ih je bila sa roguljama. Probija se obruč, jedan dio se predaje i prvi, ta djeca koja su završila u logorima su bila ta djeca sa Korduna i prvo pismo koje je došlo do dotične gospođe je bilo pismo jednog lekara koji je vjerojatno bio domobranski ili tako neki lekar koji je vidio tu kolonu koja ide uz Petrovu goru i ide na željezničku stanicu i završit će u logorima. A film nije snimljen samo zato što je na Petrovoj gori bio sukob ustaša i domobrana, znači Hrvatske države protiv opkoljenih Srba i partizana, a odnos partizana je bio kakav je bio 41. i 42. Od tih 700 bili su komesari i pravi komunisti i bilo bi Hrvata domaćina, 10 do 15, bilo je toliko muslimana i bilo je ljekara u partizanskoj bolnici koja jedina nije otkrivena tokom cijelog rata. I pričao je sad, nažalost, pokojni Mile Dakić, koji je bio u toj, direktor tog memorialnog centra Petrova Gora, da su počeli da rade na scenariju. I kad su u stvari shvatili ovi što to trebaju da financiraju iz Zagreba, da je to u stvari klasičan sukob nezavisne države Hrvatske, nacističke tvorevine protiv Srba i Hrvata, malo gdje, takav je bio odnos. Mile, kad ste podigli Balkan revoluciju, da li ste znali da ćete biti proterani? A Mariću, mi je nismo digli na Kordunu, jer je bio prolaz, mi smo razgovarali. Ja sam bio u delegaciji koja je pregovarala sa čovjekom koji je ispred HDZ-a došao, čovjek završio 2 fakulteta, voli svoj grad, voli Slunj, nas 2 razgovaramo. Ja njemu kažem, pa dobro ljudi, jeste vi normalni? Što je? Pa što nam mašete tim zastama ispod nosa? Znaš da nam to ide na živce. Jednu ste tamo, šta će ti ona od 20 metara? Ma nemam postavije na zgrad, nije sporno. On čovjek njima naredi da skinu, vidi, stvarno već meni idu na živce. Znaš kako je prošao? Pi njegovi su ga istukli i oterali. Šta se meni dešava? Ja, nemojte ljudi ratovati, nemojte praviti barikade, ajmo razgovarati, ajmo HDZ, SDS, komunisti, ovi iz Kladuše, MBO, SD, ajmo svi da nas ljudi vide, ajmo u kafanu, ajmo prošetati, nemojmo da nam se desi to što će se desiti. Dolaze čuveni plitvički događaji. Ja pacifista, ja kultura, Sava Mrkalj, opa! Kažu, hapse Srbe, šta ću, ja moram ići u Slunj. Ja dolazim. Znači, nema nikog, nas 4, nisam sam, naravno. Nigde nikog nema, jedan policajac. Kaže, moj kum vozi, tad mi nije bio kum, moj drug, i novinar Momir Lazić je bio sa mnom i još jedan čovjek, Dragičević iz Siska. Kaže, moj kum, ma to moj školski. Odmah, samo tebe ostavim godinu. Kaže, ajmo van iz auta. Šta je on otvori, GP vidi plakatu, pomen žrtvama ustaškog genocida na Petrovoj gori, ono pištaljku, veli, evo četnika, i kad su oni počeli skakati iz grmova, udri, tuci, ubili su me od batina i sad voze nas iz Slunja u Karlovac. E, kaže ovako, ja, vozač, ja, jedan taj zenga, piš puška, iza mene 4 naša, pa 4 zenga. E, veli, sad ćete na J, idete vi sad u Zagreb. Dolazi jedan, kaže, vidi, bude li bilo šta sumljivo, po svakom jedan dug i 2 kratka. Jo, rekao, sad smo mi gotovi. Sad, kad izađeš iz Slunja, jedno 5 kilometara počinju srpska sela i sve do Karlovca su srpska sela. Ja sad zamislite, tako sad neka budala naša pijana izađe pa opali iz kubure, ući nas ponti. E, sad ide učenje hrvatske kulture. I tu prekida se moj pacifizam. Kaže, kad si rođen? Prvo pitaju ove iza mene. I sad što ljubi ga ti kažeš, a 10. januara on, Maks, kad si rođen? Pa ne, kad si rođen? E, ti moraš reći siječnja 1000. Kad god, dok ne kažeš, on te pegla. Dolazi do mene, kad si ti rođen? Ja kažem 30.10.58. On veli, ti mene zajebavaš. Reku, ne. Ja sam rođen 30.10.58. E, veli, ti sad imaš malu pauzu, ti više nemaš obuku, ti si pametniji od ovi ostali. I moram samo, Mariću, ovo, u jednom trenutku kad te tuku, ja razmišljam i sjetim se partizanskih filmova. Ja kažem, jebem ti, ja odavde živ izaći neću. Kako oni lažu u partizanskim filmovima da im zabijaju čavle pod nokte, da ih peku, da neće niš priznat. Ja ne znam, ja bi nešto priznao, nego nemam, nisam šta hoće pitati. I onda u jednom trenutku od batina dođe prekid i onda udaraju kao po vreći i više. Ne znaš, ništa. E, tako je bila pokušaj našeg pacifizma. Mi smo jednostavno naterani, na kraju Tuđman je to sam rekao, da on nije hteo rat, rata ne bi ni bilo. I mi smo razočarani, apsolutno, u Jugoslovensku narodnu armiju, u generalštab koji je položio zakletvu. Sve jedan načelnik generalštaba, svi generali su položili zakletvu da će braniti. A oni su branili komunizam, nisu branili Jugoslaviju. Ustavna obaveza je njihova bila. Branili su svoje vile, odmarališta. Integritet, je li tako? To im je bila ustavna obaveza. Šta su oni radili? On sjedi sa Tusom, Tus odavde, ode u Tus, spava u Zagrebu, pa onda dođe ovdje komandovat. I sad tu, taj Marić, molim te zoveš, taj kad dođe kod tebe, onaj general, savjetnik onoga Mila Đukanovića, da mu ja kažem, on spava kod Tusa, veli, to moj klasić. Pa da li si ti normalan? I naravno, imaš tenziju. Ti si ratni zločinac. Nisam još, bit ću. Oni su napravili reviziju istorije, Jasenovac je bio radni logor, kulturno-umetničko društvo. Moj djed je tu završio u radnom logoru. Eto, valjda je previše radio. U pozorišnoj predstavi. Volio čovjek puno raditi, pa je završio u radnom, tako, valjda od rada teško. Mi smo, Mariću, krivi što se to tako dešava i što se to govori od sada, ove godine. Zato što moramo biti konstantno složni, energično i pobijati, kao što smo se sada, evo sada ovih par dana, u vezi ovoga filma, što reagujemo na ove... Da nije bio filma Dara iz Jasenovca, vi ovo ne bi ni pričali ni svojima. Mi između nas nismo bili energični. Ja sam zvao pre bilo kakvog filma. Nismo imali petlje da energično to branimo, da suzbijemo. I svaku pojavu koja se desi, ovako desi napade, neke uvrede na Srbiju, trebamo da energično, pre par godina, to je bilo koliko, 16. godine, kad je ona tabla u Jasenovcu, za dom spremne, a to se reći, ja sećam dobro, za vreme rata, gledao sam tamo dušnaše, kad spremaju za ratak borbu i oni ovome stareši za dom spremni i tamo ruk, to sam dobro zapamtio. I da na take teške muke da je ona samo premeštena u Novsku. Ja sam kao predsjednik... I proglašeno je da je to bio borbeni pozdrav HOS-a, Hrvatski dobrovoljaca 90-ih. Protestovao sam kao predsjednik odruženja, protestovao sam za to, na to baš u novinama, u politici među nama bilo je napisano. Šta znači za dom spremni? Na zločin. To je znači isključivo ustaški pozdrav i oni koji su osnivali HOS 90. godine jasno kažu, znači oni su to uzeli da bi baštinili ustašku tradiciju. Hrvatska vlast je tu sastavila neku komisiju kad god nećeš riješiti neki problem, onda osnuješ komisiju, a mladi ljudi su došli u Jasenovac i prekrili su sa nekim naljepnicama taj pozdrav i onda su radi toga odgovarali na sudu. Kao da su, ne znam, oskvrnavili ploču ili tako dalje. Tako da je to isključivo ustaški pozdrav. Nikad se u tom, taj slogan nije koristio prije toga, kao što je kuna isključivo ustaška, nikad ranije nije postojala. Ono što je meni isto interesantno da ovdje podcrtamo je da je Mario Jareb, jedan hrvatski povjesničar, rekao, kaže Dara iz Jasenovca, to je nebeski narod i svi su drugi krivi, kao to je narativ tog filma. Evo, moje pitanje za njega, gospođa Jelena, zašto je ona kriva? Znači, zašto su ta djeca u Jasenovcu kriva? Zašto su ti srpski civili krivi? Ko je kriv? Na kraju krajeva, mislite da neko kaže za Šinderovu listu izabrani narodi, svi su mu drugi krivi. Znači, ono što se tolerira kad se radi o srpskom genocidu, revizionizam, ponižavanje, uvrede, omalovažavanje, se ne tolerira niti za jedan drugi genocid. Niko se ne usuđuje da tako komentira film Quo Vadis Aida ili Grbavicu ili U zemlji krvi i meda. A isto možemo dovesti u pitanje i umjetničku vrijednost tog filma i da li je politički motiviran. Pa na kraju krajeva najveći svjetski ekspert za holokaust trenutno, Berenbauer, je bio savjetnik na tom filmu i on se trudio da ništa što nije povijesno točno ne uđe u taj film, da taj film ne bude nikakva antihrvatska propaganda i sam je rekao da taj film nije antihrvatska propaganda. Taj film je u stvari, za one koji poznaju temu, je vrlo blag. Na jedan vrlo blag način, na hollywoodski način je prikazano ono što se događalo. Jer se takav užas ne može prikazati jednom filmu i bolje da se i nije prikazao. Ali čak i ovakav film koji je dosta blag je kod njih izazvao reakcije. A kad je Hollywood snimio preko 20 filmova gdje su Srbi negativci, gdje Srbi izvode terorističke aktove, što je sulude, Srbi nikad nisu jedan metak ispali nekakva srpska emigracija, dok je ustaška emigracija otimala avione, postavljala bombe i u Beogradu, i u dijaspori, i u Hrvatskoj, palila šume i tako dalje, grupa Radoše i tako dalje. O tome nije snimljen jedan film. A o nepostojećim srpskim teroristima je snimljeno preko 20 filmova sa najvećim hollywoodskim zvijezdama koji su 90. godine igrali takvim filmovima. Film o Dijani Budisavljević je dobio Zlatnu arenu u Puli, iako je to sa malim sredstvima dokumentarno igrani film. Da li na Pulskom festivalu može da bude prikazana Dara iz Jasenovca ili na Hrvatskoj televiziji? Pa ja ne vjerujem da može niti na Hrvatskoj televiziji. Orda Zafranović je u predvečeri rata napravio jedan film o Jasenovcu. Montirao ga je baš onda dok se sve dešavalo. To je Testament, to je dokumentarni film. Tako je. I on je pričao sa tadašnjim predsjednikom Hrvatske Ivom Josipovićem i zamolio ga je da Hrvatska televizija prikaže taj film. Znači, Josipović je pokušao i kao hrvatski predsjednik nije mogao dobiti dozvolu na HRT-u od tadašnjeg ravnatelja HRT-a da se taj film prikaže. Tako da je to u Hrvatskoj tabu tema. U Hrvatskoj se 30 godina prikazuju revizionistički filmovi i dokumentarni i igrani, a ne prikazuju se filmovi, recimo čak u Hrvatskoj se ne može prikazati film o Sutjesci gdje je jako puno Dalmatinaca učestvovalo i poginulo, ne znam koliko iz Šibenika, koliko iz Splita, ali Hrvati su tamo dosta bili zastupljeni i generalno znači ni takav film se ne može prikazati. A kamo li da se prikaže film o srpskom stradanju koji su snimili Srbi? Znači, Zapad je odlučio i napravio jedan narativ gdje su Srbi krivi za sve, što mi znamo već 150 godina. Ja sam nedavno sjedio čovjekom iz porodice Vragolov, koja je bila najčuvenija porodica u Cavtatu, srpska, i njegov pradeda je u stvari je robio u Austro-Ugarskoj radi velikosrpske propagande. Njegov deda je robio, znači kasnije u Jugoslaviji. Svi su oni robijali tada i uvijek je bila ta priča velikosrpska politika. Onda ja njima kažem, ljudi, jel znate kad je Zagreb imao najveći procvat u svojoj povijesti? Od 1918. do 1941. Demografski, privredni, kulturni, civilizacijski Zagreb je od jednog grada koji imao oko 80.000 ljudi koji je bio manje od Subotice, narasto 1941. do 320.000. Imate slike, imate dokumente, šta je sve tada izgrađeno. Pruga Zagreb-Split nije postojala, a da ne idemo dalje. Znači, šta je sve tada izgrađeno i nikad Hrvatska nije imala takav rast, pogotovo Zagreb, kao u prvoj Jugoslaviji, pa poslije u drugoj, za vrijeme te velikosrpske hegemonije. Vi danas imate ostataka onog što je izgrađeno u tih 80 godina zajedničke države. Rijeka, recimo, dakle ja dolazim je na 11% industrijske proizvodnje u odnosu na 1991. godinu. Znači, 30 godina bez Srba je 30 godina propadanja, korupcije, kriminala. I sad, vi ste spomenuli zašto, recimo, Kadijević možda i vojni vrh JNA nije pohapsio sve njih. Pa ja mislim zato što je plebiscitarno raspoloženje hrvatskog naroda bilo 1991. godine za Hrvatsku državu, ali Igor Mandić, jedan od najvećih hrvatskih novinara, koji je za vreme Jugoslavije često puta ulazio u sukob sa srpskim intelektualcima, on danas kaže da je Hrvatska država propali projekat, odnosno Hrvatska država se pokazala nesposobna i sad kad nema Srba, kad nema tog Beograda koji crpi, ja kažem njima, imali su parolu Zagreb radi, Beograd se gradi. Evo danas, ako bilo koji Zagreb dođe u Beograd, vidiš da se Beograd gradi 100 puta više nego ikad, a da se Zagreb ne gradi. Pa ako je taj turizam, navodno, te devize bilo dovoljno da hrani 22 miliona ljudi, kako sad nije dovoljno da hrani 4 miliona ljudi? I ne smijemo zaboraviti da nikad hrvatsko turizma nije uzimala deviza koliko vojna industrija koja je bila uglavnom stacionirana u Srbiji od prodaje, ne znam, pušaka, tenkova i tako dalje. Doduše, tenkovi su se djelomično radili u Đuri Đakoviću. Ali evo, Hrvatska država ovih 30 godina pokazuje da ona bez Srba živi lošije nego sa Srbima. Mi ne smijemo zaboraviti. Evo vidimo, kad prođemo autoputem za Zagreb, vidimo Slavoniju, Zarasku, Korov, niti ima Srba, niti ima Hrvata. Pitam zašto ljudi tu nešto ne rade. Moji prijatelji novine iz Zagreba kažu, ma ko je ovo da bude seljak? Bolje biti konobar u Beču, Minhenu, Berlinu, Cirihu. Čitava krajina je prazna, čitava slavonska sela su opustila. U Kninu nema ni Srba, ni Hrvata. Niti Srba, i čak i one Bosance koje su naselili Hrvati iz Bosne, nakon 1995. većina ih se razbježala, većine nema. Hrvatska ima strašno demografsku sliku, velika iseljavanja. Od 1991. godine Hrvatska nikad nije imala više rođenih nego umrlih. Znači, sve su to neke posljedice toga, te jedne sulude politike, jer mi ne smijemo zaboraviti da su Srbi stvarali Hrvatsku državu. Znači, spomenuo je gospodin, ali nisu oni došli s turskim osvajanjima. Ja sam našao dokumente gdje je Mladen Šubić ratuje zajedno sa Srbima. Imate Einharda koji još u 8. vijeku kaže narod Srba... Za Nikolu Šubića je udata sestra cara Dušana. Tako je, Jelena. Znači... Ona je napravila manastir Krku. Vi imate u Kosovskom ciklusu opjevane hrvatske vitezove koji iz Vrane pod vodstvom Paližana dolaze na Kosovo. Sve su to nekad bili odnosi do pred, recimo, 120 godina kad je počeo hrvatsko-srpski sukob, kad su Frankofurtimaši napadali srpske prodavnice u Zagrebu, radnje i tako dalje, veleizdajnički proces i sve ono što je uslijedilo, genocid i pokolj u Mačvi u Prvom svjetskom ratu i tako dalje, Drugi svjetski rat. I normalno, ja sam njega pitao zbog čega niste išli gandijevskim metodama, napuštanje institucija, fakulteta i tako dalje. Ali ja razumijem s druge strane taj narod da je on bio žrtva genocida. I kad je on 90. vidio ponovo da se vraća šahovnica, da ponovo dolaze ljudi iz ustaškog rata. Ali šta im je smetala šahovnica na Kninskoj tvrđavi kad se usred Drugog svjetskog rata, dok je radio Jasenovac, vijorila šahovnica usred Beograda na Hrvatskom? Nije smetala šahovnica, nego onaj koji je nosio uniformu sa tom šahovnicom, a to je sin od onog spominjanog Pave Cindrića. Malo nismo baš bili... Pa problem je bio taj što su taj narod 45 godina inspirali sa 7 neprijateljskih ofenziva, sa Partizanom, sa drugom Titom, Troskom i Maršalom, i sad na jedan put kaže ne, to ne vrijedi. Pa ne može to tako lako. Znači, to je narod, svako od njih imao nekog stradalog. Ja sam upoznao neke od tih ljudi. Recimo, ja se ne bi rodio da nije bilo jednog djeteta sa Kozare. Vrlo interesantna priča. To je bilo u vrijeme redukcije benzina i moja majka dobija trudevi mjesec dana pred rok. I nema niko sa tom registracijom, možda sve i parna bila ili neparna, ne znam, sa tom parnom, recimo, koja treba. I jedino ima ta Srpkinja koja je bila dijete s Kozare, koji su oca zaklali pred očima, ona me vozi u bolnicu, ona me spašava. I sad reci ti toj ženi, 90. godine, da oni koji su je zaklali oca, sad da to nije isto, i ta žena, to je živa istina, ona je inače iz Sređanih Laminaca, pored Gradiške, je završila na psihijatriji. Ona nije mogla podnijeti to što se dešavalo, nju su zvali telefonski, prijetili smrću, njoj se sve to vratilo. Da je postala neka druga vlast, da je recimo na čelu Hrvatske tada bio Šuvar, to se ne bi desilo. A Tuđmanu je trebao sukob sa Srbima jer je on htio... Ali Šuvar se posle beogradske avanture, kada je bio član predsjedništva, žalio, kaže... I mene smatraju u Beogradu ustašom. Pa ja ne kažem da je sa srpske strane sve bilo kako treba, da i srpsko rukovodstvo nije radilo greške. A na kraju krajeva, čak i da je Milošević imao želju za dominacijom, to je legitimna želja. Pa tom su državom 45 godina dominirali Hrvati. Vi niste imali ministra financije, jedan je bio Srbin, jedan premijer od 11 je bio Srbin. Znači, na svim važnim funkcijama, osim u vojsci gdje je Srba bilo nešto manje od što ih procentalno bilo u stanovništvu, svudi drugi su bili Hrvati na vodećim pozicijama, po neki Slovenac, Makedonac. Evo, uzmite primjer nakon Titove smrti. Predsjednik se mijenja svake godine. Vi svih 11 godina do kraja te države na čelu premijera je Hrvat. Milka Planenc, Mikolić, Ante Marković, njihov glavni zamjenik je... Ivan Stambolić je izgubio sa 6-1. Tako je. Znači, ne kažem ja da je sve iz Srbije što je dolazilo bilo dobro, pametno, tolerantno, međutim, dominantno je odgovornost za sukob bila na Tuđmanu, jer Tuđman nikad ne bi dozvolio čak ni Z4. On je htio sve Srbe na 3%, on je rekao Murtiću u njegovom kabinetu 90. godine, u njegovom ateljevu, sve što Srbe na 3%, on ga je istjerao iz ateljeja, to se na kraju desio. On je rekao Pupovcu, nakon Oluje vas ima više od 3%. Ja mislim da će sljedeći popis pokazati da Srba neće biti više od 3%. Sa 3% bi i Pavelić bio zadovoljan. Tako je, nažalost je to tako, iako se i Pavelić rodio u srpskoj kući. Znači, njegovi su bili, radili su u jednoj srpskoj kući i sada se ne rađa tamo u onom gdje su bile sluge, što je bili su loši uvjeti za život, oni njega primaju u svoju kuću. Možda Starčević da je primljen bio ovdje u Beogradu, nikad ne bi napravio takav program i mnogi drugi ljudi koji su tako tokom života bili i na jednoj i na drugoj strani, jer to su nacionalizmi malih razlika. Mi smo svi tu povezani. Svako je srođen s nekim, svi smo živjeli zajedno. I ja duboko vjerujem da nema katoličke crkve, odnosno da katolička crkva nije imala takvu politiku da do tog sukoba ne bi došlo. Jer uvijek kažemo da su Ustaše došle sa 2 kamiona iz Italije. Znači nekih 500-tinjak Ustaša je tamo bilo. Došli su u Zagreb. Da im Stepinac nije pružio svu logističku podršku. Ja sam čitao tu katoličku štampu 40-ih. Znači ona ima Pavelića na naslovnici. Da im on nije pružio, dao na raspolaganje sve što je imao, nikad hrvatski narod ne bi to prihvatio i normalno da nisu i strukture i stranke to isto podržavaju. Međutim, u katoličkoj teologiji postoji jedan grijeh koji se zove grijeh nečinjenja. Znači, nisu krivi samo oni koji su činili zločine, nego svi oni koji nisu ustali u sprečavanje tih zločina, ali opet treba biti pošten i reći da su brojni Hrvati poginuli na strani antifašista, na strani toga i veliki je bio među srpskim stanovništvo ovdje kad su prvi partizani pristizali iz mog kraja, iz Primorja, iz Istre, u srpska sela i tamo se borili. Jer slovenački partizani se nisu napuštali Sloveniju, dok su hrvatski partizani ratovali zajedno u Srbe, do duše do 43. preko 80% su partizana bili Srbi. Nakon 43. onda masovno prelaze i Hrvati, onda i Stepinac pomalo bježe na rezervne pozicije, ali koliki je Stepinac pod navodnik je bio neprijatelj NDH, pokazuje da su oni kod njega sakrili zlato 45. na Kaptolu. A kako je moguće da sam ja prvi objavio fotografiju proslave Dana ustanka naroda Hrvatske 27. jula 45. godine, gde Stepinac stoji pored Bakarića i ruskih generala na svečanoj tribini. To je iznenadilo i čak glas koncila koji je to preštampo i rekao koga ja to provociram. Tako je, svaka vam čast za to što ste to našli. Interesantno, pa Stepinac ne bi nikad bio optužen, niti osuđen, da je pristao da Broz ima veću kontrolu nad katoličkom crkvom. Znači, sukob njega i Broza je bio upravo oko toga. Broz je teo nekakvu hrvatsku katoličku crkvu narodnu, jer je nju puno lakše kontrolirati nego je imao tad, mislim, nekaj problem sa Vatikanom, mada Broz 44. prvi put odlazi u Vatikan. A nakon toga, znači, ulazi u sukob sa Stepincem kojem nudi Hrvatsku katoličku crkvu, koja je puno starija ideja. Nije čak zagovaraju i Radić, pa čak i Starčević, jer su interesantno da su i Radić i Starčević bili antiklerikalci, ali da Tuđman nije prema svjedočenju Maštruka, koji je bio hrvatski ambasador u Vatikanu, imao nekakvo pozitivno mišljenje o Vatikanu. Međutim, to je taj klerofašizam. Tu imate brak fašista ili kasnije nacionalista i katoličke crkve koji uvijek koristi, znači, te nacionaliste za tu svoju politiku. Ja često kažem da je ovo hrvatstvo današnje kako je kreirano u stvari atavizam nekakve bečke želje za dominacijom Balkanom i želje Vatikana da pokatolički Srbe. Jer vi ako pitate u Hrvatskoj ljude, pitajte ih recimo kako su zvali plemići koji su ginuli na Hrvatskoj bitci. Ne znam, to nije bitno. Znači ono što nije srbofobija, ono što nije antisrpstvo... Čak i Peter Frankopan koji u Londonu piše fantastične knjige o našoj stvarnosti, o putevima svile, u intervju kaže ja sam potomak slavnog srpskog plemstva Frankopana. Tako je, to je rekao u intervjuu za danas gdje kaže su njegovi borili, da su njegovi, on je rekao i hrvatsko i srpsko plemstvo. Jako interesantno da je jedan posljednjih potomaka Frankopana na tom rekao, a njegova riječ ima težinu tim više što je najpopularnijih povjesničara trenutno na svijetu. I njegove knjige Križarski rat i Putevi svile su fenomenalne knjige. I evo, to je intervju za danas. I novinar nakon toga uopće nije postavio pitanje da on to dalje razradi. Stvarno rekao je to u tom intervjuu što je mene iznenadilo. Ali u stvari, ti identiteti u srednjem vijeku su bili dosta fluidni. Neko, vi imate Srbe koji su se izjašnjavali kao Hrvati tada. Hrvatsko i srpsko plemstvo je bilo orođeno i srođeno i nažalost, što je danas ovako, jer sukob nije uvijek bio modus operandi naših odnosa. Puno češće smo surađivali, pa i Ban Jelačić je odličan primjer suradnje Hrvata i Srba. Jedna i drugima u Hrvatskoj vojsci, tadašnji nadbiskup Zagrebački bježi i srpski patrijarh ga je proglasio banom, nije katolički. On je u svojoj vojsci imao čak i muslimane, pa su u Budimpešti, kad je došao gušiti ustanak, bili u velikom strahu, misleći da on doveo Turke, da je sklopio nekakav sporazum sa Portom. Tako da mi imamo puno češće primjere suradnje, pa i sve najljepše hrvatske domoljubne pjesme su napisali Srbi. Vilu Velebita, Danilo Medić, Ustani Bane, Ostroženski, ne znam, Hrvatsku himnu Runjanin, pa do ovih sramotnih kao što je Danke Dojčan koji je napisao Đorđe Novković, pa do Neka pati koga smeta koji je napisao Miroslav Drljača. Praktično vi nemate hrvatsku domoljubnu pjesmu koju nije napisao Srbi. Šta u ovoj situaciji možemo da radimo? Preživele žrtve Jasenovca, ustaških klanja, kome one mogu da se žale i od koga da dobiju odštetu? Vidite, najpre se mora stvoriti jedan međunarodno pravni okvir. Kolega je pomenuo da udruženje iz Republike Srpske podržava donošenje jedne deklaracije u Skupštini Republike, Narodne Republike Srbije. Mi smo ovdje udruženje koje ovdje skuplja potpise da bi Skupština Srbija imala obavezu... Donese deklaraciju. Upravo se radi o tome. Vidite, 1971. odnosno 2011. godine, 25. maja, u Banja Luci, Međunarodna komisija za utvrđivanje, odnosno za istinu o jasenovačkim logorima smrti za istrebljenje Srba, Roma i Jevreje, donela je jednu deklaraciju u kojoj kaže da hrvatski narod i hrvatska država sa strane svojih najviših organa mora prihvatiti istorijsku i svaku drugu odgovornost za zločine koji su počinjeni u ustaškim logorima NDH. Dalje kaže u toj istoj deklaraciji da se spomenici koji su u Jasenovcu ili moraju zaštititi i da se mora na taj način sačuvati sećanje na sve te žrtve. I na kraju ono što je najvažnije. Kaže, mora obračunati i isplatiti naknadu štete licima koja su stradala, odnosno njihovim naslednicima. Nešto slično tome u svakom slučaju mora da uradi i Narodna skupština Republike Srbije. Zašto? Da bi to ponudila međunarodnim institucijama i nadležnim organima u Ujedinjenim nacijama da se donese jedna međunarodna prihvatljiva deklaracija o tim ustaškim zločinima. O čemu ti govoriš? Svi okolni narodi i države tuže Srbiju za genocid i hoće da naplate ratnu štetu. Evo, čak i Makedonci tuže Srbe za genocid od 1953. Još jedino Crna Gora nas nije tužila za genocid. Sarajevo nas tužilo, Zagreb. Evo, i Kurti i Haradina je najavio da će Srbe tužiti za genocid. Makedonija. Formirana je vlada, kad je potpisan sporazum u Tirani, da se Srbi tuže za genocid. I sad Srbi hoće neka prava, da neko njima nešto nadoknadi. Mi smo ovdje čuli istoričare i ljude koji su neposredno pretrpeli tu, da kažemo, štetu ili su žrtve tih ponašanja ustaškim logorima. Ako nas budu gledali u Zagrebu, Sarajevu, Podgorici, Tirani, Prištini, oni će misliti da smo mi ovo sve izmislili. Ne, mi jednostavno moramo, kako kaže kolega, prvo mi moramo sami prema sebi da budemo iskreni i da budemo snažni, da nešto tako započnemo i da dovedemo do kraja, da se usvoji jedna zvanična deklaracija od Narodne skupštine Republike Srbije koja bi bila pravni neki okvir. Vidite, Hrvati... Evo, i krajišnici to traže. Hrvatski narod se mora suočiti sa svojom istorijom. A Hrvatska država mora da plati odštetu. Pošto su jači, pošto je međunarodna zajednica na njihovoj strani, da srpski narod mora da se suoči. Ja ću napraviti jednu paralelu. 90. godina, krajem 90. godina, kad je Nemačka donosila zakon o osnovama, zakon o osnivanju fondacije sećanja odgovornosti za budućnost, Jugoslavija je bila pod sankcijama. Nama čak nije bilo dozvoljeno da prelazimo u granicu, da idemo za Nemačku, da overimo pasoš u Nemačkoj ambasadi u Beogradu, nego smo to morali da radimo u Budimpešti, a onda iz Budimpešte idemo dalje za Nemačku. Tad smo mi iz zajednice udruženja žrtava i jedan advokatski tim veliki, uz pomoć Crvenog krsta Jugoslavije, tada Branka Popovića, i uz pomoć naših ljudi u Nemačkoj, moram da pomenem Gordanu Kovačević-Milanović, koja je bila čovek ambasade, koja nam je prevodila tamo, uspeli da budemo primljeni u Bundestagu, u odboru za žalbe, gde se diskutovalo o tome da li Srbima i Jugoslovenima dozvoliti da učestvuju u raspodeli sredstava iz fonda sećanja i odgovornost budućnost, obzirom da se radi o zemlji koja je pod sankcija. Ja sam tada, kao predsjednik upravnog odbora zajednice, tražio i dobio sam reč. I počeo sam na srpskom jeziku. I to je bilo prvi put, posle Drugog svjetskog rata, 13. novembra 1999. godine, da u Bundestagu jedan Srbin govori na srpskom jeziku Nemcima o šteti koju su naneli našoj državi i koju treba da plate. Što sam ja progovorio na srpskom jeziku. Tamo je nešto tresnulo, okrenuo sam se, predstavnik američkih jevreja u stoji počeo je da govori na engleskom, razumeo sam ko je dozvolio Srbima da uđu u Bundestag, jer ako Milošević sad iz ovog fonda dobije nova sredstva, otvorit će novo ratište na Balkanu. Verujte mi, Mariću, mi smo u tom trenutku bili malo svi zatečeni, ali onda smo objasnili da smo potomci ljudi, živih u to vreme, koji su bili tu gde ih je njihov narod mučio i od njih izvukao besplatno, da kažem, jedan rad koji im je sačuvao privredu i državu u toku Drugog svjetskog rata, jer su njihovi vojnici išli na istočni front. Posle toga tražili smo samo da budemo jednaki pred pravom i pred međunarodnim institucijama. Žena koja je predsedavala Skupštinom rekla je: Nemačka je pravna država i demokratska. Ako vaš zahtev Bundestag ne usvoji, to će biti moj zahtev da svi budu jednako tretirani, da i vaši državljani dobiju tu odštetu. Zahvaljujući, da kažem, toj nekoj upornosti, zašto sam to sad pričao, mi smo prošli, pa je oko 7.500 ljudi iz tadašnje Jugoslavije, kasnije Srbije, Republike Srpske, dobilo je neku minimalnu nadoknadu između 2.000 i 15.000 eura. Grupno to je bilo preko 54 miliona eura. Znači, eto kako, Marić, mi moramo biti uporni, iako nam ne daju, mi ne smemo da odustanemo. Zašto sam ja pomenuo sad da tražimo demant od američkih novina koje pokušavaju da našu državu satanizuju zato što navodno koristi bajku o nemačkom logoru za Jevreje Jasenovci, jer to čak nije bio ni logor za Srbe. Tražimo, jer do tog donošenja zakona sećanja odgovornost budućnost 2001. koji je donet, učestvovao sam i posle na parlamentarnoj raspravi u junu naredne godine. Došlo je zato što je grupa američkih jevreja u Americi pokrenula spor protiv Nemačke. Američki jevreji. I tu je odmah zasnovana nadležnost američkog suda. Nemačko je pretilo da plati 100 milijardi odštete za prinudni rad i za holokaust. I onda su se setili, ajde da to rešimo mirno, da donesemo zakon, odvojili su 10 milijardi maraka, 5 milijardi je platila Nemačka, 5 privreda i onda iz tog fonda su obeštećeni prinudni radnici, robovski radnici, žene koje se porodile u logorima, deca koja su rođene u logorima, lica koja su ostali trajni invalidi i tako dalje. Kažem vam, ta tužba potencijalna koju sam ja najavio, ako ne dođe do demanta, nama će doneti više koristi da skinemo tu tabu temu, jer o tome će posle da piše ceo svet, o toj tužbi i o nama kao narodu koji ne dozvoljava da mu se ruši dostojanstvo. Zato sam vam dao taj dopis. I to je način. Prvo, deklaracija, a onda nastaviti sa ovim da se borimo za pravo na pravdu ovih naših živih ljudi koji su živi svedoci toga da je Jasenovac postojao i šta se radilo u Jasenovcu. Hvala. Ovo je bila ćirilica. U ponudi Telekoma Srbije jer su BOKS objedinjene telekomunikacione usluge, sve na jednom mestu, MTS, BOKS, optički paketi, 12 meseci samo po $1 uz velike i stabilne brzine interneta na optici. BOKS vredi, a štedi. Poštanska štedionica Domaća banka obeležava značajan jubilej, 100 godine postojanja i neprekidnog rada kao jaka, sigurna i stabilna banka. Najvažniji zadatak banke u godini jubileja kao društveno odgovorno ostaje zajedništvo i briga za klijente i zaposlene. Evo, srpski brend Rubinova vinjak kola na svim kioscima. Znamo da je Rubinov vinjak najbolji konjak van Francuske, to je rekao hedonista i esteta Emmanuel Macron, ali imamo i proizvod koji je napravila srpska pamet u ovim mračnim vremenima, afrička šljiva koja je pobedila Viagru Pfizera. Istina, nije još naša lek za koronu, ali i mi imamo naše priče i naše sećanje i nećemo kapitulirati i podleći antisrpskoj propagandi koja je trenutno vladajuća svetu. To je bilo sve za večeras u Ćirilici. Hvala.